Dragi Siniša, kada? Sada? Dobro večer. 160. podcast, petak 13. Prvi moj politički, a i prvi politički moje gošće. Sa mnom je Dalija Orešković, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Hvala na pozivu i čestitam vam na ovoj okrugloj brojci. Na izlasku iz ormara. Na izlasku iz ormara i meni i vama. Jedna ste od najpozitivnijih Hrvatica što se tiče građana. Gledaju vas kao zbog ovog svog rada koji ste imali u svojih 5 godina povjerenstva za sukob interesa, gledaju vas kao stvarno jednog borca za kako da to kažem? Za malo bolje uređeni pravni sustav. Da. O kojem svi ovisimo. Da. Točno to. Antikorupcijski jedan lijepi, baš to je lijep posao, je jako zahtjevan, ali lijep je posao kada gledamo, na primjer ja kada gledam vas kako vi to radite, to je stvarno jedna borba, ali jedna dobra borba. Borba za dobro. Možda su motivi dobri, a kako to u izvedbi izgleda, pa sad se nešto malo odmaka od same funkcije, kada pročitam neke odluke, neke predmete, nastojim pronaći manu ne s razlogom da nešto kritiziram, pogotovo nešto što sam sama stvarala, nego kao pokušaj da vidim gdje su zapravo sve slabe točke, ne samo u institucionalnom i zakonodavnom okviru u kojem djeluje to povjerenstvo, nego ima to jedan širi kontekst. I dobro ste rekli, nisam ja kao ja tu apostrofirana kao nešto pozitivno i bitno drugačije. Možda sam u jednom trenutku obilježila jedno kratko malo razdoblje u izgradnji institucija i vidjelo se da zapravo kad postoji volja, postoji način, može se. Čak i sa malim ovlastima može se poslati jedna poruka koja onda zapravo služi kao motivator drugima. Da, ali postanemo možda i na trenutke svjesni da je jako teško, da se može, ali da stvarno treba jedna velika volja, jedan veliki rad da bi se, nažalost, ali da bi se nešto promijenilo na bolje. Apsolutno. I ostavilo traga. I da se ostavi trag, to je već, to je izazov. Pa ja kad gledam tih 5 godina, onda mi se nekako čini da ta razvojna putanja nije uvijek bila eksponencijalno uzlazna. Odnosno, u jednoj fazi imate uspjeh, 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 rast, onda dođe nekakav predmet koji je pravno malo teže staviti u neki razumljivi okvir, pa vam onda dođu tumačenja nadležnih sudova koji kontroliraju sadržaj odluka povjerenstva, pa onda se njihovo tumačenje kosi s našim, pa nam malo srežu krila, pa onda da. Onda nas to malo obeshrabri, nastojimo se prilagoditi. Je bilo dosta rezanja krila? Ne, ali možda nije bilo puno. Dakle, statistički je povjerenstvo bilo, rekla bi preko, onako okvirno ću reći, preko 90% naših odluka koje su se preispitivale na upravnim sudovima su i potvrđene. Ali onaj jedan mali dio, pogotovo recimo od strane Upravnog suda u Splitu, pokazao je da još uvijek od strane sudova postoji veliko nerazumijevanje što je to sukob interesa. I onda kad vam recimo daju tumačenja koja kaže pa zašto bi gradonačelnik koji poslove odvjetničkog zastupanja daje svom bratiću, gdje je vama dokaz da se gradonačelnik time okoristio? Mislim, da imamo dokaz da se okoristio, onda bi to proslijedili državnom odvjetništvu, to bi već bila korupcija, to bi već bilo kazneno djelo. A sukob interesa je samim time što se može smatrati da je netko u odnosu prema svom bratiću neobjektivan. Odnosno da kada posao dodjeljuješ ne na temelju nekakvog javnog natječaja ili javnog poziva, nego eto, baš sam se sjetio od svih odvjetnika koji su mi dostupni obratiti se nekome s kim sam u određenom krvnom srodstvu, pa nekako to šalje lošu poruku o tome kako se upravlja javnim sredstvima i javnom imovinom. I tu su bila ta neka razilaženja, dakle to nije politički pritisak, ali je reakcija sustava koji određene pojmove i koncepte još ne razumijeva na najbolji način. Da, znači povjerenstvo je, kako smo i rekli, od 2003. postojalo, povjerenstvo za sukob interesa. Zapravo da, prvi zakon je donijet 2003. Pa je onda nekako prvi puta se povjerenstvo kao tako konstituiralo 2004. Ali sve do novog zakona, to staro povjerenstvo bilo je sastavljeno od neprofesionalaca. Odnosno,
Više od 50% članova bili su istovremeno zastupnici u parlamentu, zastupnici u Hrvatskom saboru. A ostatak su bili neki ugledni javni djelatnici koji se zapravo po svojoj vokaciji, po svojoj profesiji bave nečim drugim, pa se onda s vremena na vrijeme, jednom u par mjeseci, okupljaju radi donošenja odluka o predmetima. Dakle, institucionalni okvir je bio drugačiji, pa je onda i opseg predmeta i način na koji se uopće bavite sa pojedinim slučajevima bio bitno drugačiji. I broj takvih slučajeva bio je mali. I uvijek je nekako, osjeti se taj politički trenutak, jer je zapravo, ja to tako sada iščitavam, prevladavalo stajalište, pa dobro, nemoj ti dirat moje, nemoj, neću niti ja tvoje, pa nekako to sve... Neće se puno... Nije ni diralo ništa. Nije se puno niti diralo. A više manje je tako u većini država kada imate parlament koji nadzire na neki način politički sustav, a sami su dio toga. Dakle, ako hoćete napraviti iskorak, onda morate imati neovisno regulatorno tijelo. Dakle, stalno, samostalno, profesionalno. Da. Kako možeš očekivati da će neko svog kolegu ili... Da. Ako i on spada pod to, kako će on sad istraživati to? Tako je. Tako da je Europska unija u fazi valorizacije je li standard demokratičnosti u Hrvatskoj ostvaren u dovoljnoj mjeri da Hrvatska može postati jedna od država članica. Jedan od bitnih uvjeta za zatvaranje 23. poglavlja bilo je između ostalog i donošenje novog zakona o sprječavanju sukoba interesa koji je propisivao da članovi povjerenstva, oni koji se uopće natječu za tu funkciju, ne mogu najmanje 5 godina prije podnošenja kandidature biti članovi bilo koje političke stranke. A samo bih dodala jedan interesantan primjer. Dakle, kada sam bila u Americi, u Saveznoj državi Utah, tamo sam posjetila njihov parlament i razgovarala sam sa predsjednikom njihove komisije koja se bavi etikom i integritetom i sukobom interesa. I na toj funkciji je valjda bio 10 godina, ako ne i više. I sad sam ja njemu rekla, ali mene vaša situacija podsjeća na situaciju koja je postojala u Hrvatskoj 10 godina i naše iskustva su takva da zapravo mi nismo imali prakse. Kakva su vaša? Vidjela sam da me zapravo ne razumije u pitanju što ga ja zapravo pitam. Pa sam rekla, pa dobro, kakve ste slučajeve imali? Što za vas predstavlja sukob interesa člana parlamenta? On je rekao, pa ne znam, jer zapravo mi se nikada nismo niti okupili. Nije bilo prijava, nije bilo predmeta. Ja čak nisam siguran tko su meni sve ljudi koji u tom istom tijelu slijede. Dakle, logika stvari nalaže, doduše tamo je neka druga politička kultura i većina stvari koje bi mi smatrali sukobom interesa se na drugačije načine razrješavaju prije nego što nešto u medijima eskalira. Pa je to jedan drugi modalitet kontrolnog mehanizma. Ali usporedo sa nekakvom europskom zemljom... Kako gdje? Većina zapadnih demokracija nema ovako tvrde zakone. Dakle, nema poseban zakon i posebno tijelo koje taj zakon provodi kojima bi se institucionalizirala prevencija korupcije. Ne na ovakav način. Ali postoji politička kultura. Prije svega, zašto mi često ističemo primjere podnošenja ostavke ministrice koja je službenu karticu iskoristila, ne znam, za kupnju nekakvog osobnog proizvoda, a da to nema pokrića u stvarnim potrebama njezine javne dužnosti. To su one situacije koje narušavaju percepciju tog političara kod građana. Narušavaju povjerenje u institucionalni sustav i u ljude koji taj sustav na svojim leđima nose. Da. Postoji drugačiji oblik. Zašto bi ti imala profita od toga od svog posla ako ga mi ne možemo imati? Zašto ja ne mogu od svoje firme uzeti karticu i potrošiti si novce, kupiti si auto i da me niko ne pita? Upravo tako. Ona može. Upravo tako. Ali to se negdje vani, tamo gdje ti demokratski modeli dobro funkcioniraju, to se podrazumijeva. Prvi koji ćete opomenuti i maknuti s te funkcije čisto zato što time štiti svoje pozicije u sljedećem izbornom procesu je tvoja vlastita stranka. Da. U državama u kojima takav stupanj političke osviještenosti još uvijek ne postoji, a to su te mlade demokracije u kojoj spada još uvijek i Republika Hrvatska i brojne druge postkomunističke države, još uvijek su potrebne institucije koje će i političarima, ali i medijima i javnosti općenito ukazivati na to, ali ovo je
praksa neprimjerenog postupanja nekoga tko je na javnoj funkciji, to mora doživjeti i institucionalnu i svaku drugu osudu. I vi ste došli na, na 2013. u stvari ste preuzeli poziciju predsjednice povjerenstva i mandat je 5 godina. Mandat je trajao 5 godina. I to, to je za mene bilo razdoblje učenja. Veliki raskorak između nekakve teorijske slike, čitanja knjiga i čitanja pojmova Svjetske banke o, to, o tome što je to sindrom zarobljene države, od znanja i iskustva koje ti stječeš kroz praksu. Pogotovo u situaciji kada zakon kojeg primjenjuješ je takav kakav je, dakle ima brojne nedostatke, ovlasti koje imaš nisu značajne i na svakom koraku, u svakom predmetu u kojem se susrećeš ili dotičeš i drugih zakona, zapravo vidiš da kud god kreneš, krila su ti malo podrezana i ne možeš napraviti puno. I toga si svjestan. Ali u okviru onoga što možeš, pokušavaš na neki način poslati poruku. Da ne kažem da u trenutku kada smo, neposredno prije nego što smo mi izabrani, Ustavni sud je donio, dakle 2011. je donesen novi zakon koji je bitno jačao ovlasti povjerenstva, pogotovo u dijelu provjere podataka iz imovinskih kartica. Sabor je trebao u roku od pola godine od stupanja zakona na snagu imenovati ljude u instituciji. Nije postojala politička volja za to. Čini mi se da su čak 2 natječaja propala. U međuvremenu Josip Leko, koji je bio član povjerenstva u svim prethodnim sazivima, u jednoj fazi čak i predsjednik bivšeg saziva povjerenstva, podnosi ustavnu tužbu. To je bila jedna od 3 podnesene ustavne tužbe. I Ustavni sud na temelju tih tužbi donosi odluku kojom zapravo bitne ovlasti povjerenstva gasi. U tom trenutku su relevantne međunarodne institucije rekle, pa dobro, postavlja se zapravo pitanje hoće li to novo povjerenstvo uopće moći ostvarivati zadaću i svrhu koja mu je zakonom i zadana. Ja sam bila svjesna s jedne strane obrazloženje retorike odluke Ustavnog suda koja ima u sebi, moram priznati, svakakve rečenice. Pa između ostalog rečenicu koja kaže da su tijela koja su zamišljena kao prevencija korupciji, vrlo često u situaciji da pervertiraju u sredstvo političkih obračuna. Dakle, tako je nekako rezonirao Ustavni sud. A s druge strane, nama je bilo važno poslati poruku, pa između ostalog i tim istim međunarodnim institucijama, dobro, nešto nam je oduzeto, ali nije nam oduzeto sve. Ono što nam nije oduzeto, ajmo probati primjenjivati na način da za početak kažemo, dužnosnici nisu neka svemoćna kasta. Postoji taj nekakav set administrativnih pravila koja se na njih odnose i postoji tijelo koje će ih na to upozoravati, opominjati i razbijati mit o njihovoj nedodirljivosti. U tom razdoblju, u toj fazi, mislim da je za našu državu i za naše društvo bilo to jedna moćna, jedna snažna poruka. I danas, nakon 5 godina, kad gledam gdje je povjerenstvo danas, što bi mu zapravo još trebalo omogućiti, u smislu i novih područja, čak novih područja rada, kamoli ovlasti za njihovo provođenje, vraćam se na taj početak i mislim da je najvažnije držati se tog istog principa. Dakle, neovisno o tome o kojoj funkciji, o kojoj političkoj moći se radi, važno je reći, ne, ti se kontroliraš, ti si pod nadzorom. To je zapravo počelo svih počela ako želimo graditi društvo utemeljeno na političkoj odgovornosti i na posljedicama koje proizlaze ako te odgovornosti nema. Da, vi ste došli kao mlada pravnica na poziciju predsjednice i danas sam, kada sam išla čitati vaše biografije i kada sam vas googlala, ta imena koja idu uz vas, Kolinda Grabar-Kitarović, Milan Bandić, Tomislav Karamarko, Kerum, to je jedan dosta dobar niz u stvari slučajeva koje vi imate iza sebe u tih 5 godina. Pa nisu to sva imena. Nisu to, naravno, nisu to... Siniša Varga, Andreja Zlatar Violić, prvi, drugi, treći put. 22 člana ministara, zamjenika ministara, pomoćnika ministara u samo jednom predmetu.
Što bi istaknula? Što bih istaknula? Sažet ću to ovako. Imate predmete, dakle, neovisno o tome radili se o ministru ili čak u jednom predmetu je bilo 8 ministara i, kažem, puno ostalih. Međutim, riječ je bilo o povredi jednog administrativnog pravila. Koje samo, dakle, bili su svi skupa članovi upravnog vijeća jedne ustanova koja u tom trenu nije bila proglašena od posebnog interesa, pa to predstavlja povredu administrativnog pravila. Puka forma. Puka forma. Nitko od njih nije koristio svoju javnu dužnost za osobni probitak. Ali zakon kaže to ne možeš raditi, o tom potom štiti li u najboljoj mjeri ta odredba najbolji javni interes, ali takva je kakva je i svi su za to dobili novčanu sankciju. Takvih predmeta je bilo, pa čini mi se, oko 450. Dakle, 450 slučajeva dužnosnika svih razina koji su se našli u povredi nekog administrativnog pravila za kojim je izrečena veća ili manja novčana sankcija. Dubokog sam uvjerenja da po svojoj važnosti ti predmeti imaju kudikamo manju težinu od onih u kojima smo rekli ovo predstavlja povredu etičkih vrijednosti koje si ti kao dužnosnik dužan promovirati. Iako za to nema sankcije. Takvi predmeti su, dakle, bilo je ministara i jedne i druge vlade, treće, da ne kažem, dakle, svih boja i opcija, ali to su ti predmeti, recimo, Kolinda Grabar-Kitarović, Tomislav Karamarko. To je isto jedno vrijednosno pitanje situacije sukoba interesa u kojoj se nalaziš, a s njom nisi dobro upravljao. I to ima jednu drugačiju poruku. Puno veću težinu nego što je puno to veću, kažem. Da. Milan Bandić je nešto drugo. To su već situacije koje su na onoj gornjoj granici koketiranja sa teškim oblicima korupcije. I recimo jedan od njegovih predmeta je onaj slučaj primitka nedopuštenih darova. Dakle, zakon kaže ne možeš primiti dar u novcu kada, dakle, uopće, neovisno o tome o kojoj vrijednosti se radi. Dakle, da je 20 kuna, ali ako je u novčanici ne možeš primiti, on je primio 24 miliona kuna. Dakle, to pritom u nekom drugom kontekstu tim istim slučajem se bave tijela kaznenog progona. Zato želim reći... Da, kada vi radite kao povjerenstvo, to jest ste radili kao povjerenstvo, a kada sudovi i kada to sve ide, znači... Da, postoje... Gdje su vam dodirne točke? Postoje dodirne točke i tu je ta nekad granica... se na prvi pogled čini jako zamagljena. Prvenstveno bi povjerenstvo trebalo biti preventivno tijelo, ali u samom zakonu postoje odredbe o zabranjenom djelovanju. Jedna od njih kaže dužnosniku je zabranjeno koristiti svoju dužnost na osobni probitak ili probitak osobe s kojom je s njom povezana. To je vrlo često, vrlo slično nekom kaznenom dijelu zlouporabe položaja i ovlasti. Međutim, za kazneno djelo bitanje je subjektivan element, dakle namjera. U dijelu nadležnosti kojom se bavi povjerenstvo, ta namjera i nije toliko bitna, nego je samo bitan rezultat. Pa se nekad zna dogoditi, imali smo slučaj jednog općinskog načelnika koji je, mislim, evo, to je slučaj kojem, čini mi se, nikada nisu izvještavali mediji, a zapravo je po sadržaju zastrašujući. Dakle, općinski načelnik je sebi samome isplaćivao zajmove od strane općine. Dakle, prvo su to su bili pojedinačno mali iznosi, ne znam, pa par tisuća kuna po jednom ugovoru o zajmu. Ukupno mislim da je cifra dosegnula u godinu dvije dana oko 350 tisuća kuna. Sad se točne cifre ne sjećam okvirno po sjećanju ugovorim. Sami ugovori nisu imali definiran rok povrata, nisu imali ugovorenu baš kamatu. Klon je sam sebi odlučio isplaćivati zajmove od strane općine. Mi smo to protumačili kao dakle, zlouporabu posebnih prava, jer je to jednostavno koristio poziciju koju ima, ali istovremeno je i državno odvjetništvo, a čak i nadležni sud, smatrao da je to čisto djelo koruptivnog kaznenog djela zlouporabe položaja ovlasti, za što je u konačnici i osuđen. Dakle, ima i takvih predmeta gdje smo... i mi i državno odvjetništvo angažirani oko istih činjenica, ali pravno dobro koje se štiti kaznenim zakonom i zakonom o sprječavanju sukoba interesa nije isto. Dakle,
Povjerenstvo prije svega štiti povjerenje građana u tijela javne vlasti i šalje nekakav relativno brz signal. Postupci pred povjerenstvom su kud i kamo kraći od onih koje provode sudovi. Kako komentirate to da nam sudovi, da čekamo po 5, 6, 7, 8 godina da se nešto, neka odluka donese? Pa 5, 6, 7, 8 i nije tako strašno. 15, 20, ajme i takvih predmeta je. Također nije isto kad imate puno radnji, složen predmet, ali spis je živ i aktivan od situacije, evo, taj isti Bandić u tom istom predmetu, dakle ovaj naš dio je bio samo jedno od 20 točaka optužnice. Tu mi se čini da je od trenutka kada je državno odvjetništvo predalo optužnicu, odnosno podnijelo optužnicu na sud, pa do potvrđivanja, je to samo djelomično, prošlo skoro 3 godine. A ne čini mi se da je u međuvremenu bilo nekakvih procesnih situacija koje bi tu pauzu opravdavale. Ono što također smatram, dakle, neovisno o tome što svi trebamo pred zakonom biti jednaki, ali nisu svi predmeti isti. Nemaju svi predmeti isti društveno-politički angažman u sebi. Činjenica je da ako se država pokaže neučinkovitom, slabom, u situaciji kada treba procesuirati moćne figure u političkom životu, onda i svi ostali misle, pa dobro, to je pravni sustav kojeg niti ja ne trebam poštivati, jer eto, što mi može biti? Da. Ako se želi poslati poruka da država ima funkcionalno pravosuđe i da to pravosuđe štiti javni interes, a to je ono, red, radi, disciplina i sankcija ako se to ne poštuje, onda prije svega treba voditi računa da dinamika rješavanja krupnih korupcijskih afera ide nekim opravdanim vremenskim tokom. A toga u Hrvatskoj nema. Da, nažalost. Nažalost. Jel vam fali posao predsjednice povjerenstva? Ne. Ne? Ne. Gledam to ovako, mislim, možda će me neko krivo shvatiti. Meni se čini da sam u tom povjerenstvu ostavila trag. U dobroj vjeri gradili smo jednu instituciju iz početka. U trenutku kada smo mi stupili na dužnost, nije čak bilo niti unutarnje mreže. Nije bilo modela rada. Mi smo zatekli ljude koji prije nas su jednu godinu i pol dana dolazili na posao, a da zapravo nisu rješavali niti jedan predmet jer nije bilo tijela, nije bilo slučajeva. Obavljali su samo manje administrativne zadaće. Dakle, gradili smo od samog procesa informatizacije, od uspostave određene baze podataka, od osmišljavanja sustava za formiranje e-spisa, elektronske imovinske kartice, izgradnje prakse kao takve. Po odlasku sa funkcije ostavili smo jedan poprilično dobro razrađeni sustav koji ima izuzetno veliki potencijal da napravi sljedeći iskorak. Dakle, mi smo postavili temelje, ti temelji su čvrsti, kvalitetni. Ostavili smo sustav, možda javnost o tome ne zna dovoljno. Dakle, nikakav, ali apsolutno nikakav informatički alat za sustavnu provjeru podataka iz imovinskih kartica u trenutku kada smo mi stupili na dužnost nije postojao. Unatoč tome što su nam se iz godine u godinu smanjivala proračunska sredstva, mi smo svake godine od toga što imamo nešto malo uložili u informatizaciju i daljnju nadogradnju. Do te mjere da je Svjetska banka prepoznala Hrvatsku u svim svojim publikacijama, ističe to kao ono, u svijetu primjer dobre prakse, za relativno malo sredstava napravili nešto što je dobro, nešto što je iskorak i veliki bum. Zadnja faza te informatizacije koja je dovršena taman pred sam kraj isteka mandata, do te mjere da smo mi testirali, ali nismo producirali predmete koje iz te baze podataka i tog informatičkog alata proizlaze. Dakle, nakon što smo napravili našu bazu, povezali smo ju sa bazama podataka drugih državnih tijela. Porezna uprava, Ministarstvo unutarnjih poslova, dakle za registar vozila, pa onda druga baza za registar plovila, tako dalje, tako dalje. U završnoj fazi smo napravili program, odnosno informatički algoritam, koji vam s jedne strane ekrana izbacuje ovo su podaci u imovinskoj kartici, ovo su podaci
koje je sustav izvrtio sam iz baza podataka državnih tijela. Ovo vam je crveno, ovo vam je crveno. Dakle, ili daje zelenu zastavicu, sve je u redu. Podaci su istovjetni. Ili ovdje postoji odstupanje. Potencijal tog sustava, to će ubrzati. Još uvijek je neke diskrepancije mogu nastati čisto iz različitog načina unosa ili obrade podataka. Da. Dakle, još uvijek je potreban ljudski faktor koji će, tu kad ti zacrveni da nešto nije u redu, mora ući u spis i mora vidjeti iz čega taj nesklad proizlazi. Ali to je jedno izuzetno moćno preventivno sredstvo. Kad objektivno, pogotovo sad sa odmakom, pogledam situaciju, ja sam tamo svoj posao napravila. I to povjerenstvo kao tijelo dokazalo je svoju važnost, mora imati svoj život neovisno osobama koje u nekoj fazi to tijelo vode. Ali povjerenstvo kao povjerenstvo sad jedna institucija koja ima svoj početak, ima svoju glavu, ima svoj rep, ima svoju praksu. I ja mislim da je nama svima u interesu da to tijelo dalje raste. Kao što sam rekla, i po ovlastima, a i po područjima kojima će se u budućnosti baviti. Dakle, prevencija nije samo tih 50-ak članaka u zakonu koje, od kojih većina se zapravo bavi nekakvim administrativnim pravilima, možda nisu sva niti najbolje osmišljena. Prava prevencija je nešto puno, puno šira od toga. I sada sa odmakom kada gledate, ne znam koliko je sad to neugodno pitanje, a kako ste zadovoljni sada trenutnom situacijom u povjerenstvu? Nasljednicom? Vidim trendove koji su ohrabrujući. Evo, danas mi se čini da je bila jedna dobra sjednica. Da. Vidim da za početak održali su kontinuitet. Prezident Dalić se spominja ovih dana jako puno. Da. Postoje stvari koje su dobre, postoje stvari u kojima smatram da je odluka koju su donijeli u odnosu na praksu ili retoriku koju je nastojalo nametnuti prethodno povjerenstvo, kao da ste oprali pamučnu majicu na 90 stupnjeva pa se stisnula za 2-3 broja. No, i ja sam o tome pisala. To su predmeti Kolinda Grabar-Kitarović, to su predmeti ministar financija Marić. Bit će sigurno i drugih sličnih predmeta. I ta kritika, da odmah razjasnim, nije samo joj, donijeli ste odluku s kojom se ja osobno ne slažem. Bilo bi neslaganje možda između mene i drugih članova povjerenstva i u prethodnom sazivu. Jednostavno, ljudi kada interpretiraju jednu pravnu normu, a vi nemate sličan slučaj niti u Hrvatskoj, a bome nemate nešto slično niti u demokratski pristojno uređenom svijetu, onda je normalno da će nekoliko različitih ljudi drugačije gledati na taj slučaj. I dobro je zapravo da se različita mišljenja suoče i sukobe, a istu razinu kritičnosti imam i u odnosu na neke odluke koje smo mi donosili, ne zato što, kako bih rekla, nisu bile politički uvjetovane, ali plod su kompletnog pravnog okruženja, dakle ne samo našeg zakona, nego sustava u kojem povjerenstvo djeluje. I zapravo vidim da možda pravi okvir je bio takav da je donesena takva odluka, ali trebalo je naći drugačiji način da se pored te odluke pošalje nekakva drugačija odluka. Evo, primjerice. Ne može, jel možemo dati primjer neki? Možemo dati koliko god hoćete primjera. Ne znam koliko imate slobodu, koliko želite u stvari pričati o... To su okončani predmeti, to su predmeti koje sam na neki način ja vodila. Pa onda mogu o tome govoriti, kritizirajući time... Sebe. I prije svega sebe. I pokušat ću objasniti što zapravo stoji iza cijele priče. Dakle, imate jednu mladu instituciju koja prije svega mora uspostaviti vlastiti kredibilitet. I morate se na neki način, tim više što je uvijek sustav, uvijek je okruženje od Ustavnog suda u nekim predmetima, od političara, nastojao dokazati da povjerenstvo širi svoje ovlasti. Dakle, sjetimo se i same Kolinde Grabar-Kitarović koja je rekla povjerenstvo politički arbitrira. U slučaju koji je čist kao suza. Jasno je ko dan. To ne samo da je pitanje povreda neke odredbe zakona o sprječavanju sukoba interesa, tu bi se dalo elaborirati. Pričamo o onoj situaciji kada je sredstva iz kampanje koja su sjela na njezin osobni, odnosno na račun političke stranke HDZ-a koju je kandidatirala, pa onda ona s tim raspolagala i davala svoje osobne
donacije, iako ju Ustav obvezuje da podnese ostavku na članstvo u političkoj stranci. Dakle, tu se moglo raspravljati o tome je li ona prešla granicu Ustava, odnosno nečega što sam Ustav podrazumijeva i što bi moglo predstavljati povod da se preispituje treba li ju možda opozvati s funkcije, znači u samom startu. Dakle, što želim reći? Mi smo se zapravo nastojali strogo držati zakona, strogo držati forme i što manje komentirati nekakav širi kontekst, puštajući to političkim komentatorima, medijima, građanima da na kraju krajeva sude, ali dogod se mi držimo strogo teme i strogo ovlasti, zapravo je naša pozicija čvršća. I to je dobro funkcioniralo. Povjerenstvo je stvarno vrlo, vrlo, vrlo brzo. Pa dakle, na prvoj sjednici smo pokrenuli postupak protiv unutar 30 dana od stupanja dužnosti, tada je to bio ministar Jakovina, ako ćete se sjetiti tog slučaja. Nije prenio upravljačka prava u poljoprivrednoj apoteci, odnosno u trgovačkom društvu koje je bilo u njegovom vlasništvu. Da, nešto jedan mi je. Da. Sve je funkcioniralo do predmeta proslave, famozne proslave rođendana Kolinde Grabar-Kitarović u organizaciji Mamića. Što se tu dogodilo? Tu se dogodilo to da povjerenstvo unatoč opetovano postavljenim zahtjevima prema drugom državnom tijelu, dakle prema Ministarstvu unutarnjih poslova, nije uspjelo provjeriti podatak je li se uopće predsjednica države određenog datuma nalazila na određenoj adresi. Za početak. Pa je povjerenstvo u mom sazivu donijelo odluku postupak se neće pokrenuti jer je Ministarstvo unutarnjih poslova reklo da taj podatak iz tih i tih razloga ne može dati, a povjerenstvo nema ovlast zahtijevati. Ne zahtijevati, da. Nego ne možemo mi reći vi ste krivo pretumačili zakone na koje se pozivate. Jer tu nema nikakvog javnog interesa kojeg vi zapravo klasificiranjem podataka tajnima želite štititi. Dakle, mi smo se držali zakone, držali smo se forme. Protekom vremena, dakle, to je bio prvi i jedini takav slučaj do tada, da unatoč tome što zakon propisuje da imamo pravo tražiti podatke, te podatke nismo dobili jer se drugo državno tijelo u tumačenju zakona i svoje nadležnosti pozvalo na tajnost. Ajmo sad na jednu digresiju. Kako je bilo budit se ujutro i znati da će se otvoriti slučaj o predsjednici? Isto kao što je bilo budit se ujutro i znati da će se otvoriti predmet zamjenika općinskog načelnika. Dakle, znači, da, ime i prezime na papiru. Samo pitam koliko osobno ima težine. Nema. Ima težine utoliko što moraš biti svjestan uistinu u svakom trenutku da možda i na tom zamjeniku općinskog načelnika će se poskliznuti u tumačenju pa će zapravo kompletan rad biti doveden u pitanje. Tim više si toga svjestan kad se radi o visoko pozicioniranim dužnosnicima. Imali smo predsjednicu Ustavnog suda. Da. Koju nakon prestanka mandata prozivaš za nešto što je poprilično ozbiljno. Za zlouporabu posebnih prava. Međutim, možda je trebalo više ili na drugačiji način komunicirati s medijima. Moj stav je bio dosta zatvoren i konzervativan. Uistinu sam se nastojala javiti svaki put kad bi neko od vas novinara tražio informaciju ili pojašnjenje. Međutim, nikada mi kao tijelo nismo inicirali nekakav drugi oblik komunikacije, dakle, gostovali smo u emisijama u određenoj mjeri, ali ne na način da smo mi ciljano sazvali konferenciju pa objasnili. Odluka je takva kakva je, ali to ima ili može imati dugoročne posljedice, kao što se u konačnici i pokazalo, jer vi jednom kad popustite tu kočnicu, kad pustite, odnosno dozvolite sustavu da se pozove na jednu izmišljotinu, a to je mi štitimo nekakav viši cilj koji se zapravo u tom kontekstu ne može zakonom opravdati, onda otvarate na mala vrata prostor da se takav slučaj i ponovi. Dakle, i to se dogodilo. To se uistinu dogodilo i sa putovanjem u Ameriku. Dakle, jednom kad, tim više da se takav slučaj dogodio na nekakvom niže pozicioniranom dužnosniku, možda ta destruktivna narav takvog postupka ne bi toliko došlo do izražaja. Ali ako na najvišoj razini vi onemogućavate rad nadležnom kontrolnom tijelu time što ćete u vrlo čudnim okolnostima neki podatak
od javnog interesa proglasiti tajnim, kakvu poruku šaljete drugima? Pa zapravo ne morate zakone poštivati, nego naći ćemo način kako da sakrijemo nečiju nečistoću. To je ono što se dogodilo i to je trebalo možda iskomunicirati na drugačiji način. Dakle, predmet i odluka neka ostane takva kakva je, zapisana i trajno dostupna na internetskim stranicama, ali drugi oblik kritike je možda... Ali nije sve tako čisto. Ali, da. Ali. Ko što je bilo drugih predmeta koje nisu tako čiste. Imali smo onaj slučaj, ako se sjećate, famoznog pomilovanja, u kojem smo rekli, opet je forma, opet je ta hijerarhija pravnih normi i njihovo nesretno uređenje prevladalo nad pravičnošću. Dakle, to je bio predmet u kojem sam ja bila izvjestitelj. I ja sam pročitala o pripremi tog predmeta, između ostalog, i jednu monografiju, jednu studiju na temu uopće tog instituta predsjedničkog pomilovanja. To je jedan zapravo arhaični ostatak u modernim ustavima koji kaže to je milost vladara, koju vladar dodjeljuje kome god hoće. Tu se ne traže nekakvi kriteriji koji bi bili propisani kome ti to pomilovanje možeš dati ili ne dati. To je tvoja posebna ovlast ustavnom zagarantirana. To je nešto što ima predsjednik države. Svoju milost može dati kome hoće. Nigdje ne piše, ali bi se trebalo podrazumijevati, da tu milost ne možeš dati osobi s kojom si interesno povezan. A mi smo imali slučaj, čini mi se da nisam pronašla takav slučaj, barem ne neki koji bi bio preko interneta, internetskim stranicama dostupan, a niti moje kolege u drugim sličnim institucijama nisu znali za takav primjer. Dakle, da je predsjednik države pomilovao osobu koja je napravila kazneno djelo u korist nekoga ko ti je financirao kampanju. Dakle, da. Ali šta je pobjedilo? To je ovlast koja proizlazi iz Ustava. Ustav je iznad obaveza koje proizlaze iz Zakona o sprječavanju sukoba interesa. Da. I unatoč tome što naravno vi mediji možete o tome, i ja sada mogu o tome govoriti na drugačiji način, sa jedne akademske razine i akademske kritike, pa će onda biti neko drugi ko se u tom akademskom smislu sa mnom i ne slaže. Povjerenstvo kao institucija i ja tada, ostali smo kod ovog tumačenja, gle, tu imaš zid, preko tog zida ne možeš ići. Ali je trebalo naći neke druge načine i kanale da se pošalje poruka da, ali, i objasniti to, ali. Dakle, tako danas sa odmakom gledam, dakle, puno više sam kritična prema svom radu nego što sam, recimo, o radu novog saziva. Ali da, na primjer, sad, kada gledamo tu situaciju sukoba interesa u pomilovanju, tu bi trebao biti neki novi zakon onda nakon takvog slučaja donesen koji bi... Pa čak sam i slušala nešto o tome. Zakon zapravo će definirati odgovornost ili ulogu ili proceduru jednog savjetodavnog tijela koje predsjedniku države pomaže u takvim slučajevima. Ali nema tog zakona koji će vama usaditi moralni kompas ako ga vi sami po sebi nemate. Postavlja se pitanje što bi bilo u slučaju da predsjednik države daje pomilovanje članu vlastite obitelji. Opet bi Ustav bio iznad zakona, ali valjda ti nešto treba reći u samom tebi, ne možeš to raditi. Jednostavno, poruka koju šalješ je zapravo kriva. Da. A tim više u državnim uređenjima, kao što je recimo naš, u kojima predsjednik nema osobite izvršne ovlasti, izuzetno je važno da se na neki način u javnom prostoru nametne kao moralni autoritet. I ako ga nekom svojom radnjom ili potezom, kao što je recimo ovaj, trajno osporiš, ništa što ti radiš nakon toga više nema onu vjerodostojnost koju bi zapravo trebalo imati. I mislim da je povjerenstvo trebalo biti to koje kroz komunikaciju sa medijima i sa javnošću općenito, dakle mimo sjednice, na neki način radi. I tu zapravo, što želim reći, vjerujem da će sada kada povjerenstvo ima određeni, ja bih rekla, stečeni kapital kojeg još uvijek novi saziv čuva i održava, jer ima kontinuitet tih sjednica, uvijek će biti predmeta koje ćemo kritički analizirati,
Ali generalno to je institucija koja je opstala i koja se dalje bori. Bori se i za taj zakon da ga ministar uprave ne uništi i ne osakati. Možda treba i napraviti i taj jedan iskorak, jer je možda sazrijelo vrijeme, da kaže, mi zapravo služimo tome da u društvu namećemo određene standarde. I to ne možemo raditi samo kroz strogu primjenu zakona, to možemo između ostalog raditi i na ovakav drugi način. Naravno, uvijek treba naći mjeru i ne skliznuti u to neko područje gdje ćete neko opravdano reći, kritizirati, ti stvarno sada politički arbitriraš. Da, to je teško i to je izazovno, ali mislim da to novi saziv povjerenstva može. Tim više što ima i ima dva člana iz prethodnog saziva koji... Aha, znači ostalo je dvoje. Ostalo je dvoje ljudi. Super. I oni su taj neki institucionalni know-how. Tu je i stručna služba koja ima iskustvo jednog saziva i drugog. I vjerujem u njih da mogu napraviti taj iskorak. A na vlastitom iskustvu, osobe koja je od toga možda na neki način bježala i zazirala, mislim da bi to bilo za naše društvo korisno. Je, sada kada razmišljam o tome koliko se priča u zadnje vrijeme o demografiji, mada bi se trebalo pričati i više, priča se o iseljavanju. Ja imam puno ljudi koji su iselili, koji su naveli, jedan od razloga je ta konstantna nepravda, konstantna ta igranje sa korupcijom na tim višim pozicijama. Izgubili smo apsolutno svo povjerenje u tu te institucije koje bi nam trebalo biti tu i tapšat nas po ramenu i možete vi to i uvjeriti nas da ima perspektive. E, a kad vidiš da su oni u sivom, bježi glavom bez obzira. Upravo se o tome radi. I među ljudima koje ja osobno poznam i koji mi strahovito nedostaju, puno je onih koji su zapravo pobjegli u države koje smatraju dobro pravno uređenima. Da. Hrvatska je neuspješna po tome što zapravo nije se institucionalno izgradila. Nekako mi se sad čini da to treba reći, uspostavili smo granice i neovisnost jednom, dakle stvorili smo državu po prvi put, sad ju treba stvoriti po drugi. Nama institucije nisu ono što piše u Ustavu da bi zapravo trebala biti. Počevši od našeg parlamenta. Dakle, Hrvatski sabor nije pravo zakonodavno tijelo. Što se mene tiče, ovako kako se sada ponaša, nije to sada, to već traje iz mandata u mandat, pa samo još dalje degradira. Zašto ne ostanu doma i nek si uvedu nekakav informatički program, sad se to može, pa elektroničko glasovanje. Pa ako je samo stvar toga da ti u petak dođeš i kažeš ono što ti je šef stranke rekao da kažeš, stvarno sjedi doma. Nemoj trošiti resurse. Korupcija. A prije svega, predmete kao što ih ja recimo imam u svojoj praksi, jednog policajca koji je navodno izvršio uvid u informatički sustav, dakle ušao u svoju policijsku postaju, saznao jedan podatak i taj podatak na neki način dojavio nekome kojem je mogao biti od koristi da zna može li napraviti neku radnju ili ne. Dakle, nije primio mito, nije, nego možda je to primjer. Dakle, to je predmet jedne optužnice. To je zapravo korupcijsko kazneno djelo. Javnost za to ne zna. Javnost to ne vidi. Dakle, to nije predmet koji tjera mlade van granice. Ali predmet Bandić ili predmeti Bandić jesu. Da. Što je Bandić danas? Bandić je danas čovjek koji zapravo dirigira jako puno odluka koje donosi hrvatska vlada i drži nekoliko glasova u parlamentu. Bandić je osoba, sad mi pričamo o famoznim kockicama, plesu i dresu vezano za ovo svjetsko prvenstvo. Ja se sjećam slike od prije par godina kad je već Bandić debelo bio pod teretom svojih korupcijskih afera koje nisu male, to su ogromni novci. To su novci koji su mogli promijeniti standard i život svih nas. Taj isti Bandić je s tom istom našom predsjednicom u istim tim crno-bijelim dresićima slikan kako zajedno eto slave i navijaju, jer predsjednica u tome nije vidjela ništa sporno. Nije vidjela ništa sporno kakvu poruku time šalje. Nije vidjela ništa sporno niti u onim fotografijama koje su se proširile medijima. Dakle, kad taj isti Bandić, jer eto, morao je na operaciju jer ovoga, je od dizanja graha nešto mu se dogodilo, pa nije zbog toga mogao doći na ročište koje je bilo sazvano zato da mu se jedna od optužnica potvrdi.
Predsjednica mu je poslala ogromnog plišanog medvjedića kao znak podrške i želju za brzim oporavkom. Dakle, to nisu male sitnice. To je ono što ljudi vide. Ne vide ove moje male sitnice. Ja ne kažem da i te sitne slučajeve, dakle, policajac koji je uzeo, eto, da ne napiše kaznenu prijavu 200-300 kuna, a kad mu se otvori kazneni postupak, onda tu ide i suspenzija. Dakle, na njemu će se sustav iskaliti do bola. Nekad i neosnovano, nekad i bez dokaza. Ali ti ljudi će platiti glavom za 200 kuna. Ne kažem da ne treba, treba. Ali tim više treba inzistirati na predmetima koje svi mi vidimo. I pitamo se, dobro, ima li ovdje pilota u avionu? Kud to nas takva država vodi? Ne vodi nas u bolji sutra. Pa kakav je osjećaj kada znamo da jedan Mamić, tjeralica je izdana protiv njega, to jest on treba biti sad u zatvoru, mi ga gledamo u intervju iz Međugorja. Da. E, pa i on sad vremena može pričati u emisiji. Da, pa država koja država. Po tome smo država svi mi. A pogotovo oni koji u određenim trenucima imaju moć donošenja odluka. Mora shvatiti da nadležna tijela moraju međusobno surađivati. Meni je nepojmljivo da se nije na vrijeme znalo da je Mamić u postupku traženja domovnice druge države. To ne bilo koje. Nije ovo prvi takav slučaj. Taj sustav prosljeđivanja relevantnih informacija relevantnim osobama na vrijeme, očito, ili ne postoji, ili ne služi svrsi, ili neko namjerno to ne primjenjuje. Ne znam koja od ovih stvari, ali niti jedna nije dobra. Država koja drži do sebe, koja je svjesna kakvu to poruku šalje, postavit će ljude na odgovarajuća mjesta koja će o tome povesti računa. Jednom kad bi se poslala poruka, gle, mi smo svjesni, vidimo šta radiš, znamo kud to vodi, na vrijeme ćemo odreagirati i zapriječit ćemo ti put. Da. Takvi se slučajevi vrlo vjerovatno ne bi ponovno dogodili. A pogotovo na tim medijskim i izuzetno eksponiranim slučajevima. To nije taj jedan Mamić, to su Mamići i Mamići. I ima ih još. Da. Može se. Mislim, može opet se. Jedna Horvatinčić i vozačka. Njemu je oduzeta vozačka tek naknadno. Kada su, ajmo reći, nekako i narod se pobunio. Ne znam kako je to bilo sad, ne znam službi kako je to bilo. Ma dobro, taj predmet će prije svega ostati trajno upamćen, da ne kažem, i uprljan sa onim tumačenjem o sinkopi. Da. Nakon što je čovjek koji sinkopu ima, doslovno crtao u nekom ranijem pokušaju opravdanja svog postupka kako se to dogodilo. Pa sad ili si crtao ili nisi znao gdje si, šta si. Da. To su pojedinačne odluke. A to su ti slučajevi. To su ti slučajevi koji se vide. I nažalost, zbog takvih slučajeva pate brojni suci. Nekima od njih ja ulazim u referade sa velikom dozom strahopoštovanja, sa željom da se pred njima ne osramotim i svaki put zapravo nešto novo i naučim. Dakle, unatoč tome što čitaš jednu te istu rečenicu 300 miliona puta ponovno iz početka, ali u držanju, u načinu kako sudac vlada predmetom i tim zakonom, ti zapravo stječeš ogromno strahopoštovanje. Puno je ljudi koji se trude, puno je ljudi koji su zapravo uništili svoje privatne živote, jer ti do te mjere zapravo stalo do toga što radiš, što nužno ima posljedice i na tvoju obitelj i na čitav niz životnih situacija u kojima zapravo nema te plaće koje ti može platiti to što ti radiš. Ti to ne radiš za tu računicu na kraju dana, nego zato što ti je to životni poziv. I brojni ljudi su se u to dali i u to potrošili, a onda zapravo dožive da je percepcija hrvatskog pravosuđa takva da su svi oni korumpirani, da ne valjaju zbog par tih primjera koji uopće nisu svjesni uloge i težine zadatka koji je pred njima. Da. Koliko je vama privatni život patio u tih 5 godina povjerenstva? Pa dosta. Mislim, patit će još više i očito i nakon povjerenstva. Da je, ali meni je čitav niz Pa to je bilo netom nakon trudnoće, to jest nakon što ste dobili dvije
blizanke. Tako je, u trenutku kada sam ja stupila na dužnost, meni su djevojčice, dakle ima blizanke, taman su proslavile svoj prvi rođendan. I kako je izgledalo tih 5 godina? Pa zapravo se moj radijus kretanja sveo na 3 ulice. Dakle, otprilike mi toliko bilo radno mjesto udaljeno od stana. Meni se nekako činilo da mi to što sam zapravo mama u najosjetljivijoj fazi života svoje djece može biti veliki hendikep, odnosno da će svaki nedostatak u rezultatima biti sagledavan, pa zapravo to je osoba koja je to, svako malo na nekom bolovanju. Imala sam zapravo sreću da su i moji roditelji tu u Zagrebu i priskočili su, i od supruga roditelji su tu i to žive u neposrednoj blizini. I imala sam stvarno svu moguću logističku podršku svijeta, pa je to funkcioniralo. Pa kada su moja djeca imala temperaturu, pa nisu išla u vrtić, ostala su doma, tu je bila čitava ergela ljudi koji se o njima brinu, vrlo vjerovatno bolje i pažljivije nego što bi to radila. Ja, to vi na nekom bolovanju godišnjem ili tako vjerojatno bi se neki papiri listali. Tako je. A o tu listanju papira, da, mislim, svi ovi podočnjaci nisu nastali sami od sebe. Apsolutno sve drugo, ali sve drugo do te mjere da najdražoj sestrični, čini mi se da od tih 5 godina da sam se jednom uspjela sjetiti na vrijeme, poslati SMS poruku i to 15 do 12 sretan rođendan. Puno je malih situacija koje čovjek zapravo propusti o druženjima s prijateljima, da ni ne govorim. Srećom, oni koji su ti stvarno iskreni prijatelji razumiju situaciju u kojoj se nalaziš, pa to što se mi godinama ne družimo, ne viđamo, ne mijenja kvalitetu odnosa. Ali da mi se život sveo na 2 slova, doslovno da. I ima to posljedice. Dakle, niko ne živi samo za to 2-3 ljudi koji s tobom žive pod istim krovom. Tu su brojna familijarna druženja. Da. Meni je jedan dio familije iz Like, drugi iz Zagorja, svi se nekako, brojni su, svi se drže skupa. Tu je stalno se nešto organizira i slavi. Vrlo često ja na neki način razočaram one koje me žele vidjeti zbog posla. Zbog nekih drugih obaveza, da. I to je tako. Da, ali to nije žrtva, da ne treba to sad shvatiti joj. Sad sam je tu neki mučenik. Čovjek zapravo je uvijek tamo gdje te srce vuče. Htio ti to sebi priznati ili ne. Pa da ti nije to što radiš do te mjere važno, ne bi neke druge stvari u životu zapostavio. I ja sam uvijek mislila da, ali to je u tih 5 godina. Tih 5 godina će vrlo brzo proći, a sve ovo drugo, eto, bit će prilike da se nadoknadi. Ali dobro, sad nakon ovih 5 godina neće sve stat i nećete sad raditi neki posao od 8 do 4. Nego da, su pa sada ne bi ja tu... nikad, ja nisam radila posao od 8 do 4, apsolutno nikad. Odvjetništvo je isto tako posao koji se radi od 0 do 24. To je nešto što ti živiš i živiš to i vikendima i blagdanima i nemaš godišnji odmor. Međutim, što se meni dogodilo, čega nisam bila svjesna. Dakle, ja sam nekako mislila da to neko znanje, to jedno iskustvo koje je bitno drugačije od tekstova koje ti čitaš u međunarodnim konvencijama, u literaturi. Ta literatura je vrlo škrta sa konkretnim primjerima iz prakse. Ti u toj praksi vidiš nešto sasvim drugo od nekakvog teorijskog pojma o kojem si prije čitao. Mislila sam pa dobro, u onoj mjeri u kojoj će mi to privatni život i moj posao dopustiti, ja ću to znanje koristiti na način da ga, eto, da ga gurnem ili pružim drugima da s njim naprave nešto za što im to znanje već može koristiti, jer meni u mom životu više ne treba. Međutim, uspostavilo se da te poruke koje ja šaljem, da te teme o kojima ja pišem imaju i neko drugo značenje, kojeg sam ja s vremena, kako je vrijeme proticalo, postajala sve više svjesna. Vidjela sam i reakcije običnih građana koji su zapravo izražavali svoja nadanja da ću na neki način baviti se i političkim životom, ali kao ona koja je u prvim redovima, pa opet
trasira neke nove ideje ili praksu. I malo po malo, već samo to što ja pišem i način na koji pišem predstavlja jedan oblik političkog angažmana za koji sam prije govorila da od njega zazirim i da od njega bježim. Da, nikada niste bili uopće htjeli se spomenuti politiku, niti ste ikada se opredijelili ili rekli kuda naginjete. U poslu kojem se bavi povjerenstvo, to nisam niti smjela. Međutim, ono što zapravo naši građani očekuju, koliko god politika stalno potencira to desni, lijevi, plavi, crveni, prosječan građanin samo želi pristojan život. Želi živjeti u pravno uređenoj državi u kojoj se na moju situaciju i na vašu situaciju primjenjuje isto pravno pravilo koje se i tumači na isti način. A mi imamo sustav koji zapravo generira nepravdu. Dakle, kroz svih, ajmo reći, 5-6 relevantnih područja. Hoćete u pravosuđu, hoćete u zdravstvenom sustavu, koje ne funkcionira dobro, ali ako imaš dobru vezu, uvijek ćeš nekako uspjet preskočiti listu čekanja. Što je to žalosno isto? Ali to je tako. To je stvaran život. To je stvaran život. Imate jako puno socijalnih davanja, socijalnih pomoći koje se kanaliziraju osobama kojima možda i nisu toliko neophodne. S druge strane, imate one kojima neophodno potrebna socijalna pomoć uopće nije dostupna. Dakle, mi uspostavom pravnih alata, ne znam kako to uspijevamo, ali u tome smo očito svjetski prvaci, trajno generiramo nepravdu. I vi to ne možete ispraviti nikakvim drugačijim putem osim političkim angažmanom. A nama su temelji krivo postavljeni. I ja vidim po osobama koje mi izražavaju svoje simpatije, što je mene zapravo začudilo, dakle, mediji me nekako žele vidjeti u lijevo-liberalnom spektru. Ali kad ja pogledam moj inbox i poruke i sadržaj ljudi koji mi se obraćaju i kad pročitam njihove profile, ono, čovjek kroz fotografije, kroz tekstove vidi pozadinu gdje je nastao njihov problem, tu uistinu ima, tu ima čak i krajnje desnice. Krajnje desnice. Pritom, oni ne vide u meni novu Brunu Esih. Niti to očekuju, niti ih zapravo to zanima. Oni će možda prvom prilikom obući crnu košulju i vikat za dom spremni. Ali u meni vide osobu koja će reći, pa ovo tu što postoji u mirovinskom sustavu i ovo što vi sada pokušavate napraviti, oduzima meni moja prava koja bi zapravo i ustavom i zakonima i provedbom trebala biti zagarantirana. To je ono što oni hoće. To je taj neki novi put, novi pristup u politici kojeg su građani željni. Uvijek će postojati prostor podjela, ali ono što nas povezuje, što nas spaja, je to što mi nemamo zdravu, pristojno uređenu pravnu državu. To je činjenično stanje. Da. To je činjenično stanje. Ili to je ono kada se u lošoj situaciji svi okupe, ujedine. Nije ni bitno jesi plavi, crveni, ali svima je loše. Svima i svi loše. Žele bolje. Svima je loše i svi žele bolje i svi žele... I ne gledaju boju u tom trenutku. Ne gledaju boju u tom trenutku. I što je u redu. Pa da. Ne gledaju boju, ne gledaju naciju, ne gledaju sve ono čime nas dominantne političke struje sustavno već desetljećima truju. Da. To je, recimo, jedan moment kojeg ja nisam prije bila svjesna, nisam o njemu zapravo niti razmišljala, ali to nije moje područje. Ja de facto nisam političar, ja nisam rođena kao političar. Ja mislim da neko kad je crtao moju životnu napu i zvijezdu vodilju, nije me zamislio kao političara, kamoli kao nekakvog političkog lidera. Zamislio me kao pravnika, kao ono koji kad se nema tko drugi boriti za tebe, to onda imaš nekog čija je profesija da to za tebe radi, da ti u tome pomaže. Međutim, kontekst u kojem sam ja na neki način, za razliku od drugih, postala javno vidljiva, a to je to povjerenstvo i posao kojeg sam tamo obavljala, stvorio je određena očekivanja običnih malih ljudi koji su u jednom trenu, dakle to sve skupa na okupu, je u meni počelo proizvoditi strahovito veliki nemir. Jer kad imate taj broj ljudi koji izražavaju na ovaj ili na onaj način da nešto od vas očekuju, postavljaš si pitanje što je tu moja osobna odgovornost. U konačnici se svodi na to. Ja sam razgovarala u zadnjih sve one kave koje nisam pila godinama u ovih zadnjih par mjeseci
sam to sve nadoknadila, eto sa ljudima s kojima nisam komunicirala ili kontaktirala nikad prije. I tu sam zapravo počela osvještavati svoja osobna razmišljanja, pa između ostalog i politička, ali uvijek je nešto što izvire ili izbija iz mene bilo usmjereno na način, pa dobro, s obzirom na tvoju struku, na tvoju ekspertizu, ti si baš osoba koja bi trebala stupiti na scenu i donijeti ovom društvu toliko željenu promjenu. Tako sam govorila i nekim ljudima koji između ostalog i mediji prozivaju, priželjkuju da se uključe u politiku. Tako sam govorila i svojim prijateljima, poznanicima, pa čak i kolegama odvjetnicima. Jer su to ljudi za koje bi ja voljela, evo, danas, sutra da se negdje okupe, voljela bi da postoji takva platforma, pa da ja onda mogu od te platforme očekivati da će stvarno nešto napraviti, neki zaokret, i voditi svoj miran, lijepi život u jednoj sretnoj, dobro uređenoj državi. Dok mi se to sve skupa, sve te moje riječi nisu počele obijati kao bumerang u glavu. Do te mjere da su mi ljudi govorili, to ljudi koje me cijene, kojima sam draga, s kojim pravom, otkud tebi moralni kredibilitet da od mene tražiš da se za nešto izložim, a ti sama nisi ta koja ćeš to napraviti prije mene. To je jedna. A drugo, velika je stvar prepoznatljivosti kod prosječnih građana. Hrvatska ima kapacitet kvalitetnih ljudi, uspješnih u svojim profesijama, koje to svoje iskustvo mogu staviti u pogon javnog dobra, koji na politiku gledaju isto onako kako sam na nju gledala i ja. Dakle, pošten čovjek se time ne bavi. Da. No čak i kad bi htjeli, čak i kad bi shvatili, ako se mi sad tu ne dogovorimo i zbrojimo, otići ćemo nepovratno u propast, jer smo stvarno dotakli tu granicu, taj rub. Ne vjerujem da bi bez vidljivih lica koji javnost može prepoznati i poistovjetiti s nečim, u bilo čemu uspjeli. I tu je taj osjećaj ili taj teret odgovornosti kojeg ja vidim, primjećujem na sebi, i toga sam sada svjesna. Dakle, ja ne mogu od toga pobjeći. Mogu, ali to je stvarno onda bezobrazno i sebično. I da ne kažem, gle, imaš svoju komociju, imaš svoju super poziciju, tebi je zapravo dobro što bi se ti opterećivao s tim što će biti sa onima kojima već sada nije dobro i što će biti sa novim generacijama koje uopće zbog mladosti, zbog neiskustva nisu svjesne što se iza brda valja. Dakle, naši mladi ne razmišljaju da pitanje mirovinske reforme nije pitanje njihovih roditelja, baka i djedova koji sad, evo, vi, na primjer. Dakle, vas se ne tiče mirovinska reforma u kontekstu primali u vaše mama kakva će biti, hoće li se isplaćivati. Ona, njen vijek trajanja, naravno želim je što duže, da. Da, sreće i zdravlje, ali činjenično stanje je tako, to je biologija. Ali što će biti s vašom mirovinom? Što će biti s mojom mirovinom? Dakle, to je moje pravo, to je... Da, ja sam već sad u stadiju da ću, iako mi je Toni Milo nedavno tu u gostima rekao da je to loše, ja ću stavljati novce u čarapu. I to je to. Da, ali onog trena... Koliko ja ne vjerujem. Da, pita i što će vam vrijediti ta vaša čarapa? I što će s njima biti? Ali možete... u eurima. A u eurima. Dobro. Ima jedna stara izreka i poslovica i mudra je. Ne sva jaja stavi tu istu košaru. Treba čovjek razmišljati tako da negdje staviš nešto kao plani B, C, D ili ne znam koji. Ali ne može država pokazati tu vrstu i tu količinu nemoći. Ovo je akutni problem i on se mora početi rješavati. Jedan od. I ako tome ne pristupimo na drugačiji način, bojim se da će odljev našeg kapitala, zapravo su ljudi, njihovo znanje, njihovi talenti, najveći kapital, jedan koji je nenadoknadiv, pa to će bježati glava bez obzira. Pa dobro, neće sad iz države koja je skoro svjetski prvak u nogometu. Pa hoće. Hoće. I taj nogomet pokazuje jednu... mislim, ja sam isto jedan od onih koji je na valu tog oduševljenja i te atmosfere i... Jesu bile kockice na obrazu? Nisu bile kockice na obrazu, ali bile su posvudi svakod. I bit će opet. I to sve stoji, ali... Znate, imate val onih koji
Dakle, odlazak na svjetsko prvenstvo i navijanje na tribinama košta. I to je dostupno jednoj manjoj grupi građana. Jedna druga grupa građana će riskirat svoju financijsku dobrobit možda sljedećih par godina, pa otplaćivat val oduševljenja. A jedna grupa građana u kockicama obilazi kontejnjere. I takvi smo fotografija nagledali se ovih dana po društvenim mrežama. I dobro je da zapravo imamo jedan pozitivan primjer. Ti ljudi koji su vani uspjeli, uspjeli su na temelju ne samo talenta, nego odricanja, rada, truda, požrtvovnosti. To smo sad recimo na posljednjoj utakmici, gdje su unatoč ozljedama, blokadama, niko nije htio... Da. Realno jači protivnik, sve je bilo na strani Engleza. Ali sve si dao od sebe. Sve si dao od sebe. I to je jedan trijumf pozitivne vrijednosti u čovjeku, u pojedincu, da ne nahvalim ujedno i izbornika koji svemu tome stvarno pokazao jednu skromnost, jednu poniznost. Mi nemamo često, a pritom se pokazao kao veliki vođa i pozvao one koji su sposobni napraviti nešto. Nije, dakle, treba i prepoznat nekog, ne nekog ko nekog gura, nego nekog ko sam po sebi vrijedi. Ali iznenadila sam se, u svakoj izjavi je krenuo moji dečki su dali, ni u jednom trenutku, evo mi smo, ne, moji dečki su, i svaka izjava je počinjala sa dečki su, dečki su, ni u jednom trenutku nije ja, mi. Znate one, sjećate se 100 jedinice, pa kako je nekad znala neke riječi koristiti kao dio reklame ili najave ili nešto. Pa meni bi bilo drago da se to, moj tim, moji dečki, da se to stalno ponavlja. Mislim da kako smo se mi doveli, tudi smo sad. Tako što naši građani još uvijek, nažalost, barem oni koji izlaze na izbore, a tu je i moje familije pa i mojih roditelja, dobar dio odgovornosti je na njima, stalno očekujemo veliku, karizmatičnu, novu osobu koja će se pojaviti, ta će sad, ko srebrni metak, riješiti sve naše probleme. A to nije leadership. Nema tog glasa, nema tog soliste koja će tako dobro pjevat kao što to može napraviti jedan dobro uhodani zbor. I ta percepcija da utakmicu, pa čak ni na svjetskom prvenstvu, sjetimo se svih veličina koji su otišli kući pokunjeni. To je poruka. Možeš ti kao pojedinac biti sjajan, ali ti moraš znati funkcionirati u timu. I tim je taj koji ili pobjeđuje ili gubi u utakmicama. Pa isto je tako i sa uspješnim državama. Isto je tako i sa odgovornim političkim strankama. Dakle, nemojte tražiti novog lidera, nemojte tražiti osobu koja će stati tu na prvo čelo, ako i da. Ali samo kao marginalac, samo onaj, kao onaj koji će reći ti si dobar na toj poziciji, ti, ajmo mi svi zajedno, nema nas toliko puno. Mislim, na bazen uopće nešto malo manje od 4 miliona ljudi nije toliko potentan koliko je primjerice, ne znam, jedan svjetski grad koji ima nekoliko puta miliona ljudi više. To malo što imamo, da treba pretresti, onako krenuti na glavačke, pretresti, naći svaku pozitivnu misao, svaki vrijednosni sud koji je ispravan i probat ga iskoristiti kao ljepilo. To ne može jedna osoba. To stvarno mora biti... Pa mislim, to je kao da Luka Modrić sam trči po terenu. Otprilike. Ali to moraju shvatiti naši birači. I ne zanositi se sa ljudima kojima je doseg političkog promišljanja i političke vizije dijeliti sličice sa svojim likom, dijelom i potpisom. Dakle, i srpske čokoladice, to je bilo tako. Recimo, pa nisam sad pričala o kojoj ljudi. Ali to želim reći. To ne bi to smjela biti uloga političara koju ćemo mi kao građani glorificirati. Da, to je isto jedna od stvari koje, znači, tad su se dijelile te srpske čokoladice, ali niko nije ništa rekao što je uz tu čokoladu bila slika predsjednice. Da, ovaj verbalni... Salto bi ja čak nekako, ajde, svakom se dogodi, pa meni je najveća fobija, zašto sam godinama imala toliku tremu pred kamerama, da jednostavno ti se ne dogodi da, pogotovo kad ti neko kaže da imaš 30 sekundi, a ono što bi ti trebao reći traje 3,5, nešto će ti se omaknuti. Svakom se to stvarno može dogoditi, ja prema tome imam onako veliki
stupanj tolerancije, pa čak i za izjave tipa i meni je puknula cijev. To je bilo gadno, ali stvarno. Ali ovo što si ti zapravo radio promišljeno, dakle to nije bilo, ajde, nespretno sam se izrazio, pa čak i ono, tako vam je to u obitelji. Što zapravo govori o vrijednosnom sklopu kao takvom. Ali ovo sa sličicama, dakle ti si to planirao, ti si to pripremio, ti smatraš da je to za djecu u vrtićima. Da. Za djecu u vrtićima. Ali da budem iskrena, evo, baš moja djeca recimo nisu imala priliku primiti sličicu, ali da simpatiziraju predsjednicu, da znaju koja je predsjednica, da, i o njoj imaju pozitivnu percepciju. Jeste, kod nas su stalno upaljene vijesti, stalno se to gleda, mi pred djecom ništa ne komentiramo i one su nekako, njima je pojam predsjednice, pojam princeza koja živi u dvorcu i dijeli bombone. Djeca imaju pravo na svoju sliku svijeta. Da. Da. Ali mi odrasli trebamo se zapitati je li to to što kako nam komentirate treba? Nastup naše predsjednice na svjetskom prvenstvu? Mogu ga nazvati nastupom. Pa to je bio nastup. Da. Plesno-pjevna točka. Mada je samo to u pitanju, iskreno to ne bih niti komentirala. To je između ostalog stvari i stila i osjećaja za ukus i osjećaj za trenutak i ono, možeš li sam sebe kad te ponese zanos dovesti u kontekst sa prostorom i vremenom i ulogom u kojoj se u tom trenutku nalaziš. I to stvarno neka svako od birača procijeni za sebe. Smatram li da to generalno u skladu sa dostojanstvom dužnosti koju obnašaš, na takav način ne. Dakle, da je to neko napravio drugi, možda bi i opći dojam bio drugačiji. Ali kada to napravi osoba koja je zbog svog privatnog odnosa sa ključnom figurom u nogometnom savezu, gotovo opet koketirajući ili izlazeći izvan okvira ustavom zacrtanog ponašanja, smijenila šefa tajne službe koji je profesionalno, odgovorno i kvalitetno obavljao svoj posao. Dakle, to ima toksično djelovanje na sustav. I kompletno njezino ponašanje ja uvijek u asocijaciji vežem za ono što je u odnosu na njezin mandat uistinu ozbiljan problem. Dakle, to s plesom o tom potom, ni prvi ni zadnji, ali povezano s nogometom ili vezano uz nogomet, što je ona napravila za državu, to je ono što se zapravo nije smjelo dogoditi, a nekako nam je svima prošlo, svi smo znali što, o čemu se tu radi, ali eto, nismo baš istjerali mak na konac. Svi od institucije, pa tako i povjerenstvo. Spletom okolnosti. Da. Odnosno spletom tumačenja zakona i zaštite nacionalnog interesa. Mi smo pustili da nam šef tajne službe pod izlikom zaštite nacionalnog interesa ode, a da zapravo niko nije ni pitao, a još jedan koji je smijenjen, koga šiše. Odnosno smijenjen. Pod pritiskom poteza predsjednice države nakon 3 mjeseca agonije pristao je na nekakav sporazumni odlazak sa funkcije. Ali to je jedan u nizu. Jedan a da u nizu. Sada možete vratiti u tu situaciju, kako bi ju promijenili? Ne bi mogla promijeniti. Zato što svako ima svoj dio odgovornosti. Da. Moja odgovornost u tom trenutku je bila štititi povjerenje u povjerenstvo kao instituciju. Ne izlaziti izvan okvira da. Kojeg mi u tom trenutku imamo. S druge strane, ne možete niti ljude dovoditi u neugodnu situaciju. Ne možete, recimo, reći predsjednica je zapravo po načinu kako se ponijela prema Lozančiću svoj privatni interes stavila iznad javnog. To ne možete reći, a da na neki način ponovno ne stavite tog istog Lozančića na vjetrometinu nakon što je taman svoju situaciju razriješio na način da je sporazumno otišao sa funkcije. Dakle, nije se moglo, ali što se može? Može se ne prestati pričati o tome, zato da se ne ponovi. Zato što ta osoba koja je napravila tako nešto, a to je samo jedna od njezinih toksičnih, destruktivnih poteza u načinu kako je obavljala svoju dužnost i vodila državu s pozicije koja ima,
treba reći ne, ne zaslužuješ drugi mandat. Da odmah kažem, ne, ja joj neću biti protukandidat. Ne, nemate... Ne, nemam, nemam, ali ću o ovom govoriti, jer sad mogu, jer sad to nije pozicija osobe koja koristi funkciju predsjednice povjerenstva za neke svoje osobne ratove. To je moje mišljenje kao građanina, kao neko ko je čitao papire na temelju tih papira u odnosu na ono što sam mogla napraviti i reći što sam napravila skupa sa svojim kolegama, odgovorno i profesionalno, ali ta priča ima i jedan širi kontekst o kojem sada mogu slobodno govoriti. I kad god mi se pruži prilika, ja ću reći, ali Dragan Lozačić, 3. Pa se onda dogodio 1., 2., 3., 4. slučaj, čitav niz onih koje će ostati trajno svjedočiti o njezinom mandatu. Ne selfiji, ne naklon sa pozornice u Hrvatskom narodnom kazalištu. Ne hrpa drugih stvari o kojima, eto, mogli smo... I to se dogodilo, mogli, da. I slučajnica. Tako je, mogli smo zaključiti, ajde, moglo je drugačije, ali to nisu naši ključni problemi. A ovo što se događalo sa institucijama, što se radilo sa porukama koje ti sa dužnosti predsjednice upućuješ institucijama, od onog povjerenstva glumi da je Big Brother, od toga da, eto, je ona mobbingirana od strane medija, pa nadalje, to je već nešto što je obilježilo njezin prvi mandat. Da. Drugi ne očekujem. Mislim da ga neće biti. To će odlučiti građani. Ali što ja očekujem, očekujem da ga neće biti. A ko bi mogao biti protukandidat? Netko ko će shvatiti da je funkcija predsjednika države sa ovlastima koje ima jedna velika, velika, velika odgovornost. To je zadaća uloge ljepila u društvu. Zadaća ti je zapravo voditi računa o onima koji ti nisu dali povjerenje, nisu ti dali svoj glas, ali imaju svoje opravdane interese. Na neki način mora predsjednik povjerenstva imati sluha i za njih. Dakle, voditi računa o stabilnosti državnog sustava i uređenja, između ostalog, znači ne oglušiti se na neke trendove, dakle ne reći nisam čula pozdrav, ne stat u obranu institucije, ne oglasiti se kada masa ljudi maršira ispred jednog regulatornog tijela sa predsjednikom ili potpredsjednikom sabora na čelu sa izrezanom slikom u prirodnoj veličini i kokardom na čelu. Ne komentirati napade na jednu manjinsku zajednicu, primjerice LGBT osoba, što smo također imali prilike vidjeti, a nije bilo tih institucionalnih poruka. Pa onda, recimo, ne pojavljivati se na nekim proslavama i obilježavanja datuma koji imaju svoje uporište u Ustavu, nego se izvlačiti na način da trajno šalješ neke svoje predstavnike i zaslanike, ali samim time što ti osobno nisi tamo, šalješ određenu poruku. To su stvari kojih predsjednik države mora biti svjestan. I on može biti desno ili lijevo orijentiran, može biti više konzervativnih ili liberalnih nazora. Ali njegova uloga u društvu mora biti jednog korektiva i ljepila. Trajno inzistiranje, i to poprilično agresivno inzistiranje na vlastitoj samodopadnosti, po meni može imati samo učinak na neke kratke staze. Mm-hmm. A trenutno sada na političkoj sceni može li se negdje, nazire li se neki budući predsjednik, predsjednica? Ne, ne znam. Ne znam, ja o tome ne razmišljam. Ne. O tome razmišljaju drugi. Ja razmišljam zapravo samo o tome kako, recimo, kroz prizmu života prosječnog građanina, kako ukazivati u tom sustavu što su njegove slabe točke i kako te točke učiniti boljima, odnosno kako ih popraviti. Svaki sustav će imati svoje greške, svaki sustav će imati svoje anomalije i vi taman kad riješite žarište u jednom čošku, generirat će vam se neka nova kriza. Samo je stvar u tome hoćete li se time baviti, hoćete li se time baviti u dobroj vjeri ili ćete jednostavno pustiti da vas valovi nose kud vas već nose. A mi zapravo, otkako smo uspostavili državu,
puštamo da je to tako. Jedna elita koja je samu sebe nametnula, obojala se ovom ili onom bojom, taj sustav prilagođava sebi, dok mi koji nismo dio podjele plijena, zapravo po standardu, po tome kako mi ostvarujemo naše prava, tonemo sve dublje. Imate li sada već neki plan političkog djelovanja? Što planirate? Kako? Ili je rano za reći? U konkretnom smislu je rano za reći, ali sve je ovo političko djelovanje. Sve je ovo zapravo slanje poruke. Tu sam, živa sam, jedna sam od onih koji pokušavaju napraviti nešto. Sama ne mogu. Zapravo sama niti ne vrijedim. Ali zajedno s vama, zajedno sa drugim ljudima koji iza sebe imaju nešto što im daje vjerodostojnost, vjerujem da se mogu napraviti dobre stvari, pozitivni iskoraci. Korak po korak, malo po malo, ali ne sa parolama, nego sa znanjem, sa stručnošću. Moje znanje je ograničenog dometa. Ja nešto malo znam o pravosuđu, niti o tom pravosuđu ne znam sve. Ali to što imam, evo, ja ću staviti na stol. Ali bez toga da neko drugi iz svoje sfere djelovanja, bila to medicina, bio to sustav socijalne pomoći, bilo to nekakve demografske teze, ali ne one o kojima je pričala naša vlada, nego recimo one o kojima je promišljao svoje vremeno gospodin Strmota. To kad se stavi na stol, onda možemo reći, pa dobro, možemo mi bolje, možemo bolje. Ima li nekih, možete li reći neko ime, prezime, neke ljude koje bi možda htjeli u svojoj skupini? Ima ih puno. S nekima sam razgovarala, neke sam detektirala i smatram da ne bi nam trebalo puno vremena, odnosno manje bi vremena potrošila na usuglašavanje daljih koraka s njima nego što je trajao ovaj naš intervju. Pa onda za sada zapravo i nisam trošila vrijeme na to da im pristupim. Ali za sada je o tome još rano govoriti. Zašto? Zato što zapravo taj vid umrežavanja i taj oblik kontakata do sada nisam imala. Dakle, ja nisam Nekoga kontaktirali kao političarka, kao što niste davali intervju kao političarka. Tako, ne samo to, nego ne kao političarka, nego uopće nisam imala nikakvih kontakata s tim ljudima. To su ljudi koji mene zapravo, ako me uopće znaju, znaju me zato što su me vidjeli negdje u novinama. Dio njih niti u tom svijetlu, jer zapravo ovako gledaju na svoj život, drža se svog plana, puta i svoje profesije. I ne mogu ih ovog trena ni na koji način javno izložiti, jer su to za sada samo još razgovori o problemima i gle, imaš li ti neku ideju što bi sada zapravo trebalo učiniti? Što se zapravo događa? To da se stvara jedna, neću reći, još nije po broju, po opsegu, po važnosti, nikakva kritična masa. Jednostavno, obični ljudi, kao što ste vi, kao što sam ja, koji su rekli, ova generacija očito, kao što je postala generacija 90-ih, koja je imala neke bitke, eto, pogodilo im se to da su se zatekli u prostoru i vremenu koje mora riješiti ono što je gorući problem njihova vremena, tako im ta moja generacija ima jedan slučaj, ima okolnosti u kojima živi, s kojima se mora pozabaviti. Dakle, ne možemo gurati glavu u pjesak. Neće bolji život izboriti generacije mojih roditelja. Moji roditelji su u mirovini, eto, i već duže vrijeme su teško narušenog zdravstvenog stanja. Šta moj jadan tata može? Meni se nekad čini da oni to što čita u medijima uopće ne iščitava na dobar način. A kamoli da bi on sad nešto, da bi on stvorio neku dodanu vrijednost. S druge strane, tu su mlađe generacije. Ja sam u svojim 40-ima. Što će recimo ljudi koji sada završavaju fakultet, ne mogu pronaći radno mjesto? Oni zapravo svoj pogled su usmjerili negdje preko granice. Dakle, koja je ta generacija koja bi trebala shvatiti, ljudi moji, ako mi tu našu djecu, moja djeca su sad još, što bi se reklo, pod mojom paskom, pa će pod mojim krovom biti kako ja kažem. Ali jednog dana oni će reći, gledaj, ja mogu letiti sama. Ne možeš mi više, ne možeš mi zadržati tu gdje sve se čini kao da propada. Nema sutra. Prema tome što ćemo. Da. Jedan dio ljudi oko mene je rekao,
Ma što te briga? Zapravo čim uopće počneš na takav način govoriti o nekim stvarima, ljudi će to doživjeti kao ridikula. I ovog trena čak se ja ne osjećam ugodno u svojoj koži. Imam taj osjećaj da zapravo kao da sam postala dvorska luda. Jer kažu, pa ti zapravo, tebi može biti dobro. I tvoje djeci može biti dobro. Ono, čemu brinuš? Što će vam to? Što će ti to? Što će ti to? Tko je u toj politici čim si nogom kročio, pa je nakon toga ostao čist? Ono, to je nemoguća misija. Možda i je, nemam pojma, ne znam. Ja se politikom nisam bavila, nisam o tome razmišljala. Ono o čemu sam razmišljala, pa dobro, hoću li si prebacivati za 5, 10, 15 godina? Ko zna šta nas zapravo čeka? Kad se mom dijelu, ja bi to tako rekla, društva povlaštenih, počnu događati situacije kao što su one koje vidim ispod prozora, hoću li se prebacivati, ali možda sam mogla napraviti nešto. Ili jako puno ljudi očekivalo da možda mogu napraviti nešto. A od svega toga sam okrenula pogled i rekla, pa zašto bi zapravo ja? Meni je dobro. A dobro, opet u zadnjih par godina možemo reći da ima ljudi koji se protive i lijevom i desnom, koji se protive i žele napraviti nešto novo, nešto bolje, ali ne uspijeva im. Toliko su maleni, nisu dovoljno jaki. Maleni su, razjedinjeni su, nepovezani su. Vrlo brzo dođe i nekakav problem osobnog ega, ko će biti prvi, drugi, treći, peti. Obavezno se u samom startu nametne pitanje, deklariraj se i pozicioniraj se svjetonazorski gdje si. I tu je svakoj daljnjoj konstruktivnoj raspravi kraj. Ja ne kažem da ti svjetonazorski momenti nisu važni, jesu. Međutim, svojevremeno su bili i nacionalni momenti važni. Još uvijek se na neki način s njima koketira i zvecka. Međutim, čitala sam nedavno, odnosno počela sam čitati, pa kao i svako drugo moje čitanje negdje zapne u nedostatku vremena. Naša dominantna, odnosno jedna dominantna politička stranka vrlo često se poziva na Antu Starčevića, na oca domovine. Jedno od njegovih osnovnih počela je bio gladan i promrzo Srbin i gladan i promrzli Hrvat su jedno te isto. Dobro, on je to rekao u nekom drugom kontekstu, ali ista priča. Sad to Srbin Hrvat, plavi crveni, opet stavite u kontekst kakav je tvoj život. Ono, postoji jedna stara latinska izreka, ubi bene ibi patria, tamo gdje ti je dobro, tamo ti je domovina. Domovina znači, taj institucionalni okvir, ta granica koju smo mi uspostavili, treba služiti tome da je tebi tu dobro. Ako ti nije dobro, a dobro je samo onima koji eto, zovu svoje prijatelje da slože zakon od kojeg će se poslije okoristiti, onda tu nešto ne štima. I to nije pitanje plave ili crvene boje, a da ne kažem jedna i druga su dio naše zastave. To je pitanje zapravo budućnosti. To je pitanje, osnovno egzistencijalno pitanje. I to je ono oko čega se taj jedan dio ljudi koji u toj politici ne vidi poziciju, dakle ne vidi saborsko mjesto i saborsku plaću, ne vidi ministarsku funkciju pa pompu koja iz toga proizlazi, nego vidi, gle ljudi moji, osigurajte mi uvjete da mogu disat, živjet, radit i prosperirat. A to mi trenutno, čak i u eteru, dakle ja sam ovisnik o medijima, sam stalno tu negdje, pa što je tu, što je tamo, ja to ne čujem. Ja uistinu ne čujem. Trudim se razumjeti i ono o čemu nemam dovoljno znanja, kao što su recimo ta neka makroekonomska pitanja. Ali ono i što čujem uopće ne tumači, dobro, što ćemo mi sada? Što ćemo mi sada? Koji je kontekst, koji je značaj toga što je Boris Vujčić ponovno imenovan za guvernera? Kako to da je tamo, koju osobno cijenim, ali... Kako to? Imala sam je prilike upoznat. Ono što je napravila u trenutku kada je mijenjala Bandića je najbolje što se Zagrebu dogodilo u zadnjih 5-6 mandata. Ali osnovna poruka je ova Vujčićeva. Što ćemo mi sa našom valutom? Hoćemo ju zadržati? Hoćemo li ući u sustav eura? Što to zapravo za nas znači, za naš životni standard, za našu ekonomiju? Što se iza brda valja? Ja o tome ne mogu govoriti, ja to ne mogu protumačiti, ali neko bi trebao toga u
javnom prostoru, javnoj diskusiji za sada nema. Ne na način na koji oni čija to nije branša mogu razumjeti, a oni koji bi o tome trebali reći malo više, ne mogu se probiti do masa. Da, danas mi je jedan kolega dao jedan dobar komentar vezano za Sandru Švaljeg, kako je bila isto jedna od političarki na sceni koja je davala tu neku nadu, nešto drugačije, nešto ja idem za neki cilj. Sada, usudit ću se reći, se uhljebila. S današnjim danom ona je sebi osigurala fotelju, osigurala si je plaću i gdje je tu ta politička odgovornost? Pa ne znam. To je isto primjer gdje mi kao građani grada Zagreba ili Republike Hrvatske gubimo povjerenje. A upravo ste opisali moj strah. Točno to. Dakle, ja se ne bi moj sljedeći korak bio uhljebiti se negdje. Može se reći da sam se ja uhljebila u svojoj vlastitoj firmi i u redu ja nastojim opstati na tržištu i napuniti državni proračun. Ali zapravo sam se isto pronašla nišu gdje je moja sigurna zona u trenutku kada sam po onom što se uz moje ime i prezime u javnosti veže, bila ta od koje se očekivalo nešto drugo. Očekivalo se zapravo da riskiram. Očekivalo se da se izložim. Ono što također je vrlo vjerovatno da će se možda dogoditi i meni, dogodilo se Sandri Švaljeg i sa puno drugih ljudi koji su u sebi imali puno veći potencijal nego što su ga u konačnici kapitalizirali, ne za svoje dobro, nego za dobro svih nas, je to da te ne prepozna kritična masa. Mm-hmm. Da. Mislim da ona nije oko sebe uspjela okupiti dovoljan broj ljudi koji će na neki način ponijeti u nekom drugom kontekstu. Svjesna sam toga da je to vrlo vjerovatno nešto što možda i mene čeka. Samo je pitanje, i prvo i osnovno pitanje, tu zapravo sva daljnja dilema stane. Čak i kad bi bio svjestan da ćeš potrošit se i lupit glavom u zid, hoćeš li posustat ili ćeš se nastaviti borit? E pa, voljela bi da me mama možda malo drugčije odgojila ili rodila, ali meni je zapravo nekako lakše tresnut u zid i izgubit nego uopće odustati od borbe. Da. Nadam se da Sandra Švaljeg može na funkciji na kojoj je to stupila, kako god mi percepciju imali od toga, nastojiti to iskoristiti na najbolji mogući način. Možda se pokaže u ključnom trenutku kao što se to pokazalo u trenutku kada je vodila grad Zagreb, a napravila nešto što se nikad prije, nikad poslije nije dogodilo, a to je da se provodi javni natječaj za imenovanje čelnih ljudi u Zagrebačkom holdingu. Recite slobodno. Nije zaživjelo. Da, imalo je neku drugu konotaciju. Da. Ne možete vi u jednom sustavu koji je tako. Dakle, ne bi Bandić bio izabran toliko puno puta da nije tu uspostavljena jedna kapilarna, dobro isprepletena mreža. Ali da je ona pokušala dati naznake nekog otpora, jedinog za sada. Da. Dobro, Anka Mrak-Taritaš. Nije uspjela. Za dlaku. Bila je blizu. Za dlaku. Bolnu dlaku. Prebolnu dlaku. Da. Ali evo i tu su imala zapravo... Imala je perspektive. I tu je zapravo, ako se sjećam analiza, onda su rekli da bilo je stvar koga izabrati u prvom ili drugom krugu. I možda se s tim podacima o tim anketama, možda i u dobroj vjeri, ali u loš trenutak je to pušteno u javnosti i mislim da to stvorilo pobunu kod dijela birača, a ne treba zaboraviti niti činjenicu da u ključnom trenutku kampanje je puštena teza o Anki Mrak-Taritaš, o cijenama obnove poplavljenih područja u Gunji. I to je sve što su, kad vi samo o tome pričate, a ne možete doći do epiloga je li bilo ili nije bilo malverzacija, jesu li cijene više struko plaćene ili nisu, u trenutku borbe za svaki glas, takva situacija može donijeti prevagu i evo, Bandiću je to uspjelo. Da. Ok, ne mogu. Prebolno mi Jedna od priča. Da. A dobro, možda sljedeći put.
Sljedeći put ćemo imati drugog protukandidata o kojem će se u ključnom trenutku osmisliti najprljavija moguća priča. Da. Nešto se spominje Maras, što je u stvari on i najavio da će biti kandidat. Ma, kako ja to vidim? Ma o kome god da se radilo, da je najbolji na svijetu. Najbolji na svijetu. Korupcija je isto što i jabuka. Dakle, ako ju vi predugo ostavite na zraku, ona će početi trunuti. Tako i sa prevelikim brojem uzastopnih mandata. To ne može biti dobro. Čak i kod ljudi koji sami po sebi nisu iskvareni. Da. U kojoj kategoriju možda ne bih stavila osobu koja je pod tako teškim optužnicama. Ali činjenica je da iz mandata u mandat vi zapravo širite svoju mrežu utjecaja. Je li to donošenjem određenih odluka? Bandić ima preširoku mogućnost diskrecionog odlučivanja o raspodjeli, o alociranju gradskih sredstava. I on to nešto kuna za grah. Recimo. Ali nije to grah, to je tko kuha grah. Da. To je, ne znam, pomoć gradu Petrinji za udžbenike osnovnoškolaca. To je, ne znam, postavljanje ili plaćanje rasvjete u nekom malom priobalnom mjestašcu s kojim je emotivno naš gradonačelnik vezan. A svaki puta to je donacija gradonačelnika. Dakle, lako je tuđom batinom lupat po grmlju, ali to je upravo to. Dakle, to nisu njegovi novci. To su naši novci, međutim, nije to donacije, čestitka i pripomoć građana grada Zagreba, građanima grada Petrinje, nego gradonačelnika Bandića. Tako se to u javnosti percipira. I onda svi oni glasovi obitelji, rodbine, prijatelja koji su locirani tu u Zagrebu, na sljedećim izborima Bandića vide kao spasitelja. Kako bi objasnili to? Osoba dobije moć i automatski tu gubi kompas. To smo vidjeli s puno primjera. Evo sada govorimo o gradonačelniku. Vidjeli smo i s našom ministricom Dalić, bivšom ministricom, koja je isto u jednom trenutku ona gubi kompas i taj ego proradi. I tu bilo to korupcija, bilo to što god, sve ću napraviti. I taj kliker, šta se dogodi? Što se dogodi? Pa to, evo, upravo ste mi opisali moj drugi strah. Doslovno, što se dogodi? Ne znam. Ja vjerujem da je moć svojevrsna droga. I mislim da zapravo nitko ne zna. Nitko ne zna kakav ćeš biti dok se u takvoj situaciji ne nađeš. Možda te ponese da nisi ni svjestan. Ne znam, doista ne znam. Ono što je prava sreća, ako cijelo vrijeme imaš ljude oko sebe koji su zapravo tebi iskreni i tebi odani. Sve ovisi o tim, ono, ja bih rekla, o desnom i lijevom boku tvom. Ako su to ljudi koji će te u trenutku kad se ti tako malo poneseš, pa izađeš iz šina, ako te malo povuku za rukav i kažu, ej, stani, razmisli. Onda si zapravo sretan i siguran. A ne da te povuku ko kak Peter Pan povuče svoju ekipu i oni svi polete. Ako te podilaze, ako ti plješću, ako ti trepću očicama i pjevaju hvalospjeve, to je sasvim sigurno put u propast. Da. A u trenutku, možda ne znam, možda je opseg poslova koje ti radiš takav da u 24 sata u danu ne stigneš razmišljati o samom sebi. Da. Možda nemaš vremena za to da se iskreno pogledaš u ogledalo i probaš sam sebi pronaći mane. Stvarno ne znam, ali vjerujem da je to opasnost koja se, ono... Da, zato je opet bitno okružiti se dobrim ljudima koji će ti reći... Biraj suradnike koji će te napadati više nego najgori neprijatelj. Evo, sad opet dolazimo do naše sjednice vlade, kada naš premijer sjedi i kad... A ja mogu to reći, kad Pačić je oko njega i on tako, hvala vam dječice, evo vam pet, potapšat ću vas po ramenu, idemo doma.
Poljska je nedavno prošla nekako svoju pravosudnu reformu, nakon koje, dakle, bit je u tome da je izvršna vlast dobila previše ovlasti u imenovanju ili smjeni s funkcije sudaca u pravosuđu. Kompletno pravosuđe na neki način osakačeno je stavljeno pod pasku izvršne vlasti. Pa se sada o Poljskoj priča, je li Poljska uopće još uvijek demokracija, jer demokracija počiva na diobe vlasti, na izvršnu, zakonodavnu i sudbenu. To vam je odgovor na pitanje kako komentirati to Plenkovićevo. Tajnica, molim vas, napišite ostavke. Nije samo stvar u ministrima kojima je oduzeto pravo na vlastiti integritet i na vlastiti stav, nego je stvar u tome da je naš kompletan politički sustav, dakle, jedno je na papiru, jedno je u ustavu, a drugo je u izvedbi. U izvedbi vi de facto imate svu kontrolu i to nije samo simptomatično sad za Plenkovića. To je tako nama već kroz par izbornih ciklusa, samo se dodatno nadograđuje, potencira. De facto se sve političke odluke u državi, sve bitne političke odluke donose u skladu s onim što u konačnici odluči predsjednik dominantne političke stranke. Sabor nije tijelo koje propituje, Sabor nije ono koje bira i kontrolira vladu. Vladu, odnosno parlament, kontrolira predsjednik političke stranke, koji je kod nas ujedno i predsjednik vlade, a Sabor je samo tiha, bezizražajna mašinerija. Kako će naša politička scena, ali to nije samo pitanje stranke na vlasti, to je pitanje stranaka u oporbi, kako će vratiti dignitet i moć parlamentu kao ključnom tijelu koje bira, imenuje i održava politički sustav kvalitetnim na životu. To nadilazi moje kompetencije, o tome bi trebalo zapravo sve više i više govoriti. I tu bi zapravo trebalo stvoriti jednu novu generaciju političara, da, koji će parlamentu vratiti i moći sjaj. Problem je u tome što, čini mi se, kada i vidim saborske zastupnike hodnikom, oni kao da ne poštuju mjesto na kojem se nalaze. Oni ne poštuju tu stolicu na kojoj oni sjede. Tu je puno ljudi koji možda zapravo, neću reći da nemaju pravo tu biti, netko je njih na ta mjesta izabrao, neke od njih i preferencijalnim glasovima, ali to je zapravo odraz negativne selekcije u politici i u sastavljanju izbornih lista. Općenito mislim da smo dugi niz godina ne vodili računa o tome kako mi kadroviramo. Kako mi zapravo kao društvo biramo one koji će nas voditi. Ja se sjećam mog prvog pojavljivanja u Hrvatskom saboru. Ja sam imala takav osjećaj ponosa i važnosti i poštivanja institucije u koju donosim. Ja sam imala osjećaj da danas, sutra, jedva čekam kad ću svojim unucima prepričavati, znate, ali ja sam jednog dana stala pred pozornicu i pričala nešto u našem saboru, u slavnom saboru gdje su prije mene događali se ti i ti povijesni događaji. Sve dok zapravo malo detaljnije ne promotriš lica. Ako ih uopće ima, za početak. Ako ih, to sam baš htjela reći. Ako ih uopće ima. Ako ih uopće to ima. To je žalosno. Upališ na neki utorak, srijedu, neku sjednicu. Rade na terenu. Rade s ljudima na terenu. Potpuno odvojeni od realnog života. Ali, znači, sjede dole u kafiću. Ali rade na terenu. Znači, sjede dole u kafiću, prazna nam je sabornica. Ali kad pogledaš njihov profil, njihov lik i djelo, njihov međusobni odnos i nepoštivanje, njihovo dobacivanje, njihovo vrijeđanje. Da. Zapravo se posramiš i kažeš, ali što ja tu radim? Što ja tu radim? Kakva korist od toga što se zapravo trudiš izdignut iznad samog sebe? I cijelo vrijeme misliš, ali to što ja znam, to što ja s čim ja raspolažem, nije dovoljno. Trebala bi znati više, trebala bi biti pametnija, trebala bi biti elegantnija, trebala bi biti bolje dotjerana, trebala bi biti sve nešto što nemam. Ne u toj količini koju bi ja, recimo,
težila i onda se suočiš sa konju, majmune i svašta nešto. Svašta nešto. U saboru, na zasjedanju, ne da. U kafiću, ne u svoja četiri zida, ne prek telefona kad ti pukne film. Nego u saboru. Nego u saboru, majmune. Da. Di su pare? Naša oporba, jedino pitanje koje ima za premijera je di su pare? Zato što je u jednom trenu bilo važnije hoće li te zabilježiti kamere kako od sebe radiš scenu, pa ćete na taj način ljudi zapaziti. Dakle, tu smo mi počeli... Da, pa nek ih zapaze po dobrom djelovanju, po nečem pozitivnom. Pa nek se trude da ih zapaze po tome. Pa ja vjerujem da se sve to skupa može. Ali pa naravno da se može. Kad bi jedna opcija, jedna grupa ljudi nametnula nešto novo, mislim da se trendovi mogu širiti. Ali naš sabor nije uspio ispisat, ne kažem primijeniti, ispisat odredbe etičkog kodeksa. Ono, koje su to zajedničke vrijednosti, pristojnosti, ajde, neću o moralu, neću, ali pristojnosti koje nas povezuju, neovisno o tome iz koje političke opcije dolazimo. Mi nismo uspjeli čak niti to. Čak ni kad nam međunarodna institucija kaže o tome preporuka, to bi zapravo bilo dobro, to bi vas malo... Čak niti tad. Dakle, ponovno se vraćam, sve počinje od nas samih. Nisu ti ljudi sjeli tamo zato što su probili vrata pa na silu. Mi smo ih izabrali. A šta to onda govori o nama? To je ta ono, jedna trula jabuka kvari cijeli sanduk jabuka. Korupciju, ona nastaje na vlasti jer jedino vlast, onaj koji na poziciji može zlouporabiti nešto javno za sebe samog. Ali mi smo ti koji to toleriramo i mi smo ti koji onda te iste obrasce ponašanja koristimo za sebe. Da. A jednom sam čak i napisala, dakle, u mladoj državi, državi koja se tek stvara, opterećenoj ratom, osiromašenoj, vi da biste ostvarili nekakav svoj minimum standarda, vrlo često ste prisiljeni. Čovjek uvijek ima, ili uglavnom ima ipak moć izbora. Ali nekako smo svi navikli tražiti u tom sustavu neku malu pogodnost za sebe. Malu pogodnost. I to su obrasci i modeli ponašanja koje mi prenosimo iz generacije u generaciju. U početku se čine bezazlenima. Je li to 20 deka kave? Što je nekad izraz zahvalnosti. Naravno, da nisu uvijek zle namjere u pozadini. Ali to je jedna društvena klima. A onda kad ti neko kaže ne, nekakve 20 deka kave, 200 maraka da bi ti ili eura kasnije ili čega god, da bi ti uopće ostvario nešto što bi ja trebao napraviti, jer me već sustav za to plaća, i ti iz proračuna kojeg puniš. Da. To je taj perpetuum mobile koji traje. I onda imamo populiste koji, kada upravljaju s onim što smo mi stavili na raspolaganje i zaradili, to prikazuju kao, ali ja ti to dajem, ja ti doniram. Ne doniraš svoje, nego moje, odnosno naše. I ne možeš se tako prezentirati, ne možeš se tako predstavljati, jer je to jedna velika laž. Ali to je laž na koju smo svi mi nasjeli. I onda ta percepcija, ja se sjećam, i unutar vlastite familije bilo je, pa dobro, Bandić, ajde, možda je malo, on tako priča se da je korumpiran, ali on je i nama nešto dao. Ma što nam je dao? Pa fontane nam je dao. Pa super, baš nam je lijepo, osvježeni smo. Sad sam se sjetila kontejnera za razvrstavanje. Što nije to trebalo biti do 1. ožujka? Trebalo je. Zapelo je. Puno toga je zapelo. Zapelo je. Ali smo gradili onaj jedan u Zagrebu koji ide u... Taj smo gradili, ali imali smo mi, ja se sjećam, zahoda sa zlatnim pipama ili što je ono bilo. Da. Sjećam se priča o nabavi, pa taman da su to stolovi za, ne znam, proslave uz grah i kobase. Pa onda jedna cijena takvog istog proizvoda u Bauhausu, a druga, ili ne znam, nekoj sličnoj firmi, a druga ona koja se navodi u fakturama ili proračunu. Barem se tako moglo pronaći na društvenim mrežama. Nemam istražne ovlasti i nisam se mogla
A zašto se ne može, kako to da se ne može ništa postići? Ništa poduzeti? Pitanje svih pitanja. Pitanje svih pitanja. Što mi kao ljudi koji smo nezadovoljni, što bi mi trebali? Šta? Ne mogu, a da me netko ne optuži za uvredu ili klevetu, govoriti o stvarima za koje nemam pokriće i papire. Pa ću se držati samo onog predmeta o kojem svaki detalj piše na internetskim stranicama povjerenstva. To je tih čuvenih 24 miliona kuna donacija za kampanju nakon što su već i izbori bili okončani. Netko drugi je stupio na dužnost predsjednika države. Ali nastavilo se godinama, dakle 2 godine, 3, uplaćivati sredstva za kampanju. U jednom danu po 36 osoba ili 30 koliko god, svaki od njih pojedinačno po 90.000 kuna. Osobe imenom i prezimenom koje u cijeloj godini nisu zaradile, odnosno zaradile su manje od iznosa kojeg su donirale u jednom jedinom danu voljenom gradonačelniku. Sad vi mene pitate zašto je to tako i zašto se ništa ne može dokazati. Pouzdano znam da je taj predmet 2014. od strane državnog odvjetništva sa svim mogućim papirima, jer te iste papire, minimalno te papire s kojima je raspolagalo na povjerenstvo, je u svom spisu moralo imati državno odvjetništvo. A vrlo vjerovatno su pored toga imali i 5 ili 10 registratora dokumentacije više. I to je predano na sud. Pa je čekalo. Sve dok povjerenstvo zapravo nije i ja osobno o tome počela pričati i iznositi podatke i činjenice na sva zvona, predmet je čekao. Vrlo vjerovatno Godoa, ne znam kako bi to drugačije objasnila. A to je samo jedna od 20 točki u jednoj jedinoj optužnici. Ali, eto, imamo sad taj slučaj. Slučaj danas Martina Dalić, znači, povjerenstvo je danas izglasalo da je ona bila u sukobu interesa, ali tako? Tako je. U slučaju, šta je to bilo? Čini mi se, moram priznati, nisam imala prilike pratiti sjednicu povjerenstva. Nešto sam kratko pročitala u izvještajima o medijima, pa ne znam govorim li točne podatke. Ja ću nastojati prvom prilikom pročitati samu odluku. Koliko sam iz medija shvatila, radi se o predmetu gdje odluku o pokretanju donio prethodni saziv, vezano u situaciju angažiranja Martine Dalić u pitanjima rješavanja problematike vezanima za INU u okolnostima u kojima je njezin suprug direktor. Pokrenut je postupak zbog potencijalnog sukoba interesa. Ovog trena ne mogu se točno pouzdati u podatke prenesene u medijima kakva je u konačnici bila retorika povjerenstva, ali pozdravljam taj predmet i tu odluku. Što su s tim postigli? Zato što, mislim, ona je odstupila sa svoje pozicije. Što se s tim postiglo? Pa postiglo se. Slanje političkih poruka, pa i onih koji se odnose na prethodne dužnosnike, odnosno dužnosnike koji više ne obavljaju dužnost, ali još uvijek koriste poziciju i koriste privilegije koje proizlaze iz obnašanja dužnosti. Znači, Martina Dalić prima punu plaću još uvijek. I takako su važne. Jer niti jedan predmet ne tiče se samo imena i prezimena osobe o kojoj se radi, nego na neki način šalje poruku i političarima, i medijima, i građanima što je to što je na javnoj dužnosti prihvatljivo ponašanje, a što je ono što zapravo moramo spriječiti ili stvoriti jednu društvenu klimu u kojoj će se određeno postupanje sankcionirati ili ostavkom, ili pritiskom na ostavku, jer će općeniti stav biti to je neprihvatljivo. Njezina pozicija, njezino postupanje u svakom slučaju je bilo neprihvatljivo. Govorimo o tom slučaju. Ajmo govoriti sad o slučaju Agrokora. Mailovi. To je recimo jedna od odluka s kojom se osobno ne slažem. Zato što je povjerenstvo pokrenulo postupak zbog povrede načela koja proizlazi iz nedovoljne razine transparentnosti. Da je samo u tome problem, onda je takvu odluku povjerenstvo moglo donijeti i godinu dana ranije od onog trenutka kada je Martina Dalić jednom saborskom zastupniku na postavljeno pitanje odgovorila nemam pojma
tko je radio na zakonu jer ministarstvo nije o tome vodilo evidenciju. To je već netransparentnost. Ali povjerenstvo tada uopće nije razmišljalo o pokretanju postupka. Kad kažem tada, to je povjerenstvo za vrijeme mog mandata. Zato što je pitanje transparentnosti i pitanje što su to podaci na koje javnost ima pravo, a što su podaci na koje javnost nema pravo, u domeni povjerenice za informiranje, druge institucije. Međutim, nakon što su u javnost dospjeli, odnosno objavljeni su mailovi i korespondencija, ne treba zaboraviti, u međuvremenu bio je jedan moment u kojem na saslušanju u parlamentu, u odboru za gospodarstvo, na izričito i decidirano postavljeno pitanje Martina Dalić kaže: ja sam pisala zakon. Da. Nakon toga se objavljuju mailovi koji govore o tome da je ministrica Martina Dalić orkestrirala jednom grupom ljudi koja nije bila formalno imenovana kao članovi nekakve radne skupine, omogućila im da slože sebi, reći ću sebi, zakon kako im paše, potom im dopustila da sami sebi omoguće korist uz blagoslov i suradnju i sudjelovanje samog predsjednika vlade. Mislim da je na temelju tih okolnosti i te e-mail korespondencije trebalo pokrenuti postupak zbog povrede, moguće povrede članka 7, zbog zlouporabe posebnih prava koja proizlaze iz obnašanja javne dužnosti, i to ne samo protiv Martine Dalić, nego i protiv predsjednika vlade. To je moj osobni stav, o tome sam i pisala i ja sam taj svoj stav argumentirala. Ovdje se može postaviti pravno tumačenje, i prethodni saziv je o tome imao i dvojbi i razilaženja i različitih viđenja, što se smatra interesnom povezanošću. Jer zakon kaže to su članovi uže obitelji, koje izričito navodi, ali i ostale osobe koje se podređenim okolnostima opravdano mogu smatrati interesno povezanim osobama. I to je uvijek nešto što vi morate životno protumačiti u odnosu na određene činjenice i podatke. A ovdje postoji podatak da je predsjednik vlade svoj spot za predizbornu kampanju snimio u uredu Šavorić. Očito to nije bila donacija koja je prijavljena Državnom izbornom povjerenstvu. Čini mi se da je takva nekakva situacija. Neovisno o tome plaćeno ili neplaćeno, činjenica je da to nije neko koji je tebi strani nepoznat. Činjenica je da je... Iako si rekao da ti je strani nepoznat. Pa baš da si došao, da nisi znao kud si došao, kako si uopće došao na mjesto predsjednika vlade, onda je to tek pitanje svih pitanja. Imamo trenutak u kojem predsjednik vlade izjavi da Šavorića poznaje zbog toga što su skupa studirali. Dakle, imaš određenu poveznicu s njim i svog privatnog života. Dakle, Šavorić se nije, niti Šavorić, niti Ramljak, niti bilo ko iz te skupine, nije se mogao pojaviti u vladi da im to neko nije omogućio, da ih neko tamo nije pozvao. Dakle, nema te neformalne radne skupine. To je izmišljeni termin, to ne postoji. Neformalna radna skupina ne postoji. Ili je tebe vlada jedne države, ili to nije država, ili to je nečija privatna prčija. Ali ako nije privatna prčija, ako je vlada, onda tebe vlada poziva po određenom zadatku. Dakle, čim uđeš u zgradu, morate neko pitati kome si došao i pošto si došao. Neovisno o tome su radili od doma, su se sastajali po, kako se ono kaže, niskoprofilnim restoranima ili nebitno gdje su, ali radili su nešto za vladu, na poziv vlade, po zadatku vlade, i vlada je za to znala i to je anovala i to je blagoslovila. I potom je tim istim ljudima, sad, da li je to sistem spojenih posuda, ima jedna ona dječja priča, deda baki i baka unuci, unuka psu, pas mačke i mačka mišu, mislim. Da. Na isti način ministrica gospodarstva vladi, vlada sudu, sud Agrokoru, mislim. Nije Ramljak slučajno postao izvanrednim povjerenikom, nije Ramljak slučajno te iste ljude koji su bili članovi Borg skupine ponovno pozvao kao konzultante privatne tvrtke.
Dakle, nisu oni tu radili za privatnu tvrtku zato što se privatna tvrtka dosjetila ja ću koga hoću jer sam privatna tvrtka pa to mogu. Da. Nego je Ramljak to radio na temelju javnih ovlasti koje proizlaze iz zakona koje mu je dala vlada, pritom je taj isti Ramljak to sve skupa pisao. Dakle, ako to nije interesna povezanost, onda ne znam što je. Za mene je to, a pritom, da ne kažem i sam iznos koristi, je nešto što u ovom slučaju daje izuzetnu težinu. Da je cifra bila kudikamo manje, a ovako tim više. Da su oni mjesečno, da, da je to 5000 kuna u pitanju. I opet, ali bi bilo... Tu mora biti jedan princip. Ne, ti to ne možeš, ti tamo ne možeš biti. Da. I sad ću se vratiti ponovno na predmet koji je nakon odluke povjerenstva potvrđen na prvom stupnju Upravnog suda i na drugom. To je predmet Tomislava Karamarka. To je normativni okvir koji je uspostavljen u tom slučaju. Ove okolnosti koje postoje u predmetu Agrokor su kudikamo izravnija interesna povezanost od one koja postoji u predmetu Karamarko. Okolnosti su kudikamo teže, posljedice su kudikamo teže. Karamarko je nešto pričao i za nešto se zalagao na vijeću za suradnju, koje je zapravo neformalno tijelo. To je bila platforma za dogovaranje političkih odluka između Mosta i HDZ-a. Naravno da ima političku težinu i političke posljedice, ali to nije vlada. A Martina Dalić i Andrej Plenković su koristili ovlasti koje proizlaze iz obavljanja njihove javne dužnosti. To je 100 puta teže. Da. U tim okolnostima ne reći da je to sukob interesa, da je to nešto što se nije smjelo dogoditi, niti se smije ikad više pogoditi, je pad pravne države, pad svega demokratskog, poštenog, moralnog, vjerodostojnog, svega. I to je ono što se dogodilo. To je moja kritika tog predmeta. Bila i bit će. Ja imam neku svoju tezu da je današnja, u stvari današnja presuda za Martinu Dalić da je bila u sukobu interesa rješavanje budućeg slučaja u kojem su Martina Dalić i Plenković koji se neće riješiti. Ovdje smo je kaznili, tamo ono ćemo reći da nije. Ma ne znam. Ako se dogodi, onda ću vam poslati poruku i reći ne bi voljela to tako. Tumačiti, dakle, bit će odluka koju ću ja sigurno napadati. Bit će i kritizirati. Bit će odluka koju ću nakon vremenske distance, jer je zapravo, ako ću o nečemu pisati, to se nekakve stručne i znatiželjne analizirati, prvenstveno će biti onaj prethodni, radi prethodne odluke, pa ću napadati i njih u pokušaju da kažem, tu su nam slabe točke, to u prvom sljedećem valu izmjena zakona, o tome treba voditi računa, dakle, nije moja kritika na sadašnji saziv, nego gledam generalno na posljedice pojedinih odluka. Ali smatram da je prva stvar koju treba dobro razumjeti i ponavljati koliko god treba puta. Povjerenstvo je važna institucija. Važna institucija. Ima svoj kontinuitet. Ok, nisu sve odluke onakve kako bi htjele biti. Ali ko zna, možda i nismo u pravu. Možda ja nisam u pravu. Ja samo ističem ono u šta ja vjerujem i to obrazlažem svojim argumentima. I o Mariću i onom predmetu gdje je utvrđeno da on nije bio, i o tome se može nešto reći. Ali generalno, to tijelo dalje živi, to tijelo dalje radi, to treba pozdravljati, to treba poticati, to treba jačati. Sve one prepreke u okruženju, pa tako i one gdje recimo ljudi na čelnim državnim institucijama. To nije samo predsjednica države, to je bio svojevremeno i predsjednik Hrvatskog sabora, koji se isto tako grozio i prijetio povjerenstvu. Moja uloga i zadaća, pa da ne kažem i obaveza je da, jer znam da recimo to novo povjerenstvo neće moći reći, morat će šutiti kao što sam ja u određenom trenutku šutila. Jer se mora držati svog dostojanstva i svog digniteta. Ali ja sam ta koja trebam reći, ne treba nikad stigmatizirati povjerenstvo i reći sad je bilo politički ucijenjeno ili traži svoju odstupnicu ili kalkulirat će s predmetima i podilazit će trenutnoj vlasti, nego treba govoriti na način koji će povjerenstvu osnažiti njegovu poziciju i reći ne, u pravu ste kad vi mislite da tu je nešto sivo ili crno ili tu nešto za udara na korupciju i to trebate stjerati do kraja. Dobro, onda neću ovakve negativne stavove iznositi prije nego što oni nešto ne naprave
što to, a nadamo se da neće, što to drži vodu. Prestaću. Samo da se vratim na Tomislava Karamarka. Ovdje mi je kolega napisao što je on komentirao u podcastu za vas. Rekao je da ste mu presudili za potencijalni sukob interesa i da bi po toj logici svatko ko hoda ulicom mogao biti potencijalni ubojica. Da, potpuno krivo. Ali da pojasnim. Prije emisije ste mi rekli da jedna osoba jako dobro zna životne primjere koristiti da objasni nešto građanima. Nogometni trener, momčad iz jednog razreda, ujedno je i otac jednog od dječaka iz te iste momčadi. Treba odlučiti tko će biti kapetan. Pa razmišlja između 3-4 kandidata, između ostalog i o svom djetetu. To je potencijalni sukob interesa. Onda je pošteni trener u tom trenutku rekao bi, ja možda nisam objektivan da procijenim koji je od ovih kandidata najbolji. Čak i da jesam i čak i da sam 100% siguran da je po svemu moj sin najbolji. Onog trena kad ga ja izaberem za kapetana, svi ostali će misliti da je to zato što je on moj sin. Pozvat ću drugog trenera da on predloži ili ocijeni kandidate pa neka onda pobjedi najbolji. Dakle, on se u tom trenutku nalazi u potencijalnom sukobu interesa s kojim je trebao upravljati na određeni način. To je potencijalni sukob interesa. Kod Karamarka je potencijalni sukob interesa postojao u onom trenu u kojem je zapravo u situaciji kad njegov osobni prijatelj, poznani, koji je ujedno poslovni partner njegove supruge, obavlja određene savjetodavne usluge za MOL, a Karamarko se nalazi u situaciji da kaže Hrvatska bi trebala izaći iz arbitražnih postupaka s MOL-om, jer zagovaranje takvog jednog rješenja može biti kompromitirano tim njegovim privatnim vezama. S time da je u tom trenutku Karamarko, mi smo zapravo utvrdili da on povrijedio načela djelovanja time što se na tom jednom zatvorenom tijelu, odnosno nejavnom, na vijeću za suradnju, zalagao za nešto što je njegov osobni stav. Pri tome, o tome se nije razgovaralo ili nije svoj stav zauzela politička stranka koju on na tom sastanku predstavlja. Dakle, nije HDZ rekao, mi smo napravili analizu, imamo informacije, imamo podatke, mislimo da je za Hrvatsku bolje da izađe iz arbitraže, pa mi kao politička stranka to stavljamo na dnevni red kao dio naše politike. Ne, to nije bio slučaj, nego je to potajno, samim time što se našao eto, u prilici da to može, Tomislav Karamarko isticao kao svoje rješenje. Mimo i suprotno od onoga što je bila politika političke stranke koju on predstavlja, a to je radio na tijelu. Da se to dogovorilo na Mostu, odnosno na vijeću za suradnju, da je Most na to pristao, to bi se bilo usvojilo i na samoj vladi. Da, to je bio 1/1 čisti sukob interesa, odnosno jer i potencijalni sukob interesa, i to su dobro prepoznali hrvatski sudovi. Ali s punim pravom i hrvatska javnost i hrvatska politika, da ne kažem i institucije, taj isti princip moraju znati primijeniti i na aferu Agrokor. Da. Inače, ako taj slučaj Tomislava Karamarka padne na Ustavnom sudu, onda ćemo reći, ma dobro, možda do daljnjeg, dok ponovno neko ne upali svjetlo u ovom tunelu, mi uopće kao država o sukobu interesa ne bismo trebali niti pričati. A gdje ćemo onda završiti? Ja ne znam, ja samo kažem. Tomislav Karamarko je jedan standard koji se mora poštivati i nadalje u praksi. Ili Tomislavu Karamarku, svi skupa i mediji, jer mediji nisu na isti način kritizirali, jer nekako, ajde, to je bio javni, to su floskule, to su spinovi. Gospodarski interes, uspjeh u postizanju nagodbe, sve pet. Ali ovo je problem i ne može se preko njega preći i ništa ga ne može opravdati. To moramo adresirati, to moramo institucionalno osuditi, a tim više što povjerenstvo zapravo, treba pročitati tu odluku, vrlo blago i benevolentno opisalo slučaj Tomislava Karamarka. Mi smo rekli što si trebao napraviti, a nisi smio.
I to je predmet u kojem Tomislavu Karamarku nije izrečena nikakva sankcija. Puno brutalniji bili su članovi njegove vlastite političke stranke, kojemu bez odluke povjerenstva nisu se usudili ništa reći, kao što se sada ne usude ništa reći Andreju Plenkoviću. Dakle, niko ništa. Ovako su mu svi od reda okrenuli leđa. Primjerice, predsjednik Sabora Jandroković, koji je na upit novinara, kad je u jednom trenu, kad je već malo se prašina slegla i prošlo neko vrijeme, pa je u medijima osvanuo podatak kako se Tomislav Karamarko namirava vratiti u politiku, na moguću najavu njegovog povratka, kada su o tome mediji upitali Jandrokovića, on je odgovorio da, citiram, političke konkurente, pa se poslužio izjavom Milanovića, Hrvatska raste, nema povratka na staro, tako nešto. Mislim, to je bilo ružno. Svi skupa, počevši od Jandrokovića, HDZ-a, povjerenstva, upravnih sudova i mi kao javnost, Tomislavu Karamarku trebamo reći, e čuj, oprosti, bili smo pravna država koja zna što je sukob interesa kad si ti bio u pitanju, ali sad smo sve to skupa zaboravili. Da. Ako se to dogodi, onda sam ja prva koja to treba reći. Da, je moguće da je problem to što se ne govori to? Ne govori se to ni u medijima, ne toliko koliko bi se trebalo reći. Takve neke stvari koje i sad evo u ovoj emisiji pa tajming je sve. Znate, nekako taj tajming je to i to svjetsko prvenstvo se bližilo i ta nekakva dominantna retorika spasa ili propasti u postizanju te nagodbe pošto poto je prevladala. Da. To je vrlo lukavo i vrlo vješto izveden pothvat i mediji u tome, mislim, ne treba kriviti medije, ali činjenica je da se o ovome nije inzistiralo na isti način kao što se propitivala situacija s Tomislavom Karamarkom. Mislim, to je tako. A sad, zašto je to tako? To ne znam, ali da to nije dobro, nije dobro. Nije dobro. Da. A možda nekako... A i usred ove afere u stvari su se i mijenjali mandati u povjerenstvu. Između ostalog i to. Odnosno, mandati su se promijenili prije nego što je afera isplivala. Afera se je nastala... Ma zapravo, zato kažem, neke stvari su i stvari iskustva i prepoznavanja, kao da morate imati sposobnost pogleda u budućnost. A nisam to ja imala, nisu to imali niti drugi. Onog trena kada se Martina Dalić usudila biti toliko drska da je na onakav način odgovarala na pitanje, neću reći, nemam pojma, ne znam, tada smo svi skupa trebali stati u obranu demokratskog načela pa reći, ej, ali prije 2 godine je GRECO rekao da je Hrvatska napredovala zato što je uvela određenu razinu transparentnosti da. U radu tijela javne vlasti. Gdje nam je sada ta transparentnost? Nekako smo svi preolako prešli preko toga. Možda su bili drugi predmeti koji su oduzeli pažnju. Možda nismo... Nekako mislim da nikom nije baš palo na pamet da je to moguće. Kao što vrlo teško se probija shvaćanje da je predsjednica države otišla na put, eto tako, u Ameriku. Tako i kako je otišla. Ispred ograde. I stala ispred ograde. Do dana današnjeg nema se s čim pohvaliti, odnosno ne može dokazati da je put bio služben. Proglašava ga takvim i druga tijela to amenuju tako, ali ne može dokazati da je to tako i niko to više ne propituje. Ali ja vjerujem da dobar dio... ljudi u institucijama da je razmišljao pa tko bi si na funkciji predsjednika tako nešto dopustio. Ja vjerujem da je martina.dalić@hotmail.com, ali to sad znamo. A do te mjere bit van konteksta funkcije, prostora, vremena, ja sam bila zdravog razuma. Da su to izmišljali. Mislim da je to falsificirano. Na prvo sam bila sigurna, ma nemoguće. Pa ne bi to radili. To smo trebali prevenirati na način da smo onog trena kad se po prvi put postavilo to pitanje, inzistirati na njemu dok se ne dobiju odgovori sad i odmah. I to je ono što je zapravo, da ne kažem moje rezime i moj sažetak javnog djelovanja,
što nedostaje. Dakle, ja sad gledam, pokušavam detektirati u sustavu što nam fali. Imamo povjerenstvo, imamo povjerenicu za informiranje, imamo ured za, odnosno Državnu komisiju za kontrolu postupaka javne nabave. Imamo svašta nešto. Normativno sve je to tu, ali nešto nam nedostaje. Nedostaje nam ta kooperacija i sinergija. Nedostaje nam to da kad se ovakve situacije pojave, a da ne kažem da nam jako puno toga fali u samim zakonima, u definiranju ovlasti, nedostaje nam to da kažemo povjerenica za informiranje u roku keks, jer je to prioritet. Ako treba doći tamo na lice mjesta i tražiti izvolite te papire van. Ne možete imati radnu skupinu koja de facto nešto piše, a da nemate akt o imenovanju, da ne znamo ko su ti ljudi. Ako je u određenom trenutku da se ne bi manipuliralo dionicama i vrijednostnim papirima na tržištu kapitala, bitno je da ti podaci ne idu van, pa čak ni podatak da se na zakonu radi, u redu, možemo to shvatiti i opravdati. Ali onog trena kad se zakon donese, kad se imenuje povjerenik, mi moramo znati ko su ljudi koji su na tome radili, kako se ne bi dogodilo to da ti isti uđu u Agrokor i iz njega izvlače korist. Ali to je sad, eto, to je sad lekcija naučena. Nadam se da ćemo drugi puta biti vješti i pametniji pa znati prepoznati ovakve situacije. A put predsjednice je isti takav slučaj. Put Bandića u Rim, prvi, drugi, stoti, ne znam koji put, u obilazak Fontana, ne znam. Da. Je ista priča. Dakle, put Kolinde Grabar-Kitarović u Ameriku i put Milana Bandića, jedan ili njih koliko god ih, da ih je bilo, to je zapravo, to su dva lica iste priče. Uh-huh. Potpuno ista stvar. Pošto ideš? Gdje ti je opravdanje? Što si tamo radio? Imaš li o tome službeni trag? Ako nemaš, nešto je sporno. I tijela koja se bave što sukobom interesa, ali mislim da ovdje već ovdje je zapravo pitanje je li bilo zlouporabe položaja ovlasti. Jer ako se jedan službeni put priprema, ali to ne može povjerenstvo, ne sa svojim ovlastima. Ako se jedan službeni put, primjerice, put u Australiju, pitajte ambasade. Pa svi koji su ikad prošli ambasade od najnižeg službenika pa do veleposlanika znaju kako se pripremaju međunarodna putovanja. To je nešto što u Hrvatskoj to diplomati znaju. To diplomatski zbor zna. Ne može o tome pričati, ali on to zna. Ta putovanja se pripremaju. Pripremaju. Da. Dakle, ne možete vi reći ja za dva dana sjedam u avion, a da ne postoji. Kome ideš? Pošto ideš? Ako pričamo o našem ustavu, onda ti to moraš iskomunicirati s vladom, jer nije tvoja isključiva ovlast i nije tvoj prerogativ kao davanje pomilovanja što ćeš ti na međunarodnoj sceni raditi. Dobro, mi živimo u državi u kojoj nam neki period predsjednice i predsjednik vlade nisu pričali zašto su bili posvađani. Tako je to bilo predstavljeno u medijima. Oni su se izbjegavali. Oni se nisu nalazili na istim mjestima. Pa to je pitanje kočnica i ravnote. To je zapravo moje područje proučavanja. Vladavina prava. Polazi od Ustava pa onda ide naniže. Mi imamo neke stvari, nemamo sve, ali neke stvari imamo na papiru, ali to i što imamo na papiru ne živi, ne postoji u praksi. Mi se nikad nismo usudili reći, čekaj malo, ako, i to se ne odnosi, da se razumijemo, ne odnosi samo na aktualnu predsjednicu i aktualnog premijera. To je tako bilo u svim mogućim kombinacijama nakon promjene Ustava. Ako Ustav kaže sukreirate, sukreirat znači možemo se slagat, ne slagat, voljet ili mrzit. Ali kao što ni ja kao predsjednica povjerenstva nisam mogla sama donijeti odluku, što god o predmetu mislila, nego nas je donosilo nas pet i nas pet im moramo nešto odlučiti, tako u kreiranju vanjske politike su odlučuju predsjednik države i predsjednik vlade. A što mi imamo? Imamo kontinuirano soliranje i solo izlete kakve god i imamo šutnju. Dakle, šutnju sustava. Nema sabora koji će reći, čekaj malo, pa to nije u skladu s ustavom. Nemamo ustavni sud koji će reći, to nije u skladu s ustavom. Mi nemamo uspostavljen sustav kočnica i ravnoteža kao što to demokratski uređeni modeli zahtijevaju. Ako to nemamo, onda mi zapravo nismo demokracija, mi smo jedan paravan za demokraciju. I imam osjećaj da će to još duže vrijeme tako ostati. Da. Komentar o izmještanju ureda predsjednice. Je li to potrebno? Ja bih voljela da na to pitanje odgovore građani. Tko je od
ljudi koji su imali prilike svjedočiti toj predstavi, da, osjetio da je njegov život nakon tog posjeta promijenjen na bolje. Čitaju se knjige, pjeva se, pleše se. Meni se čini da oni koji su tome prisustvovali to blagonaklono prosuđuju i zapravo podržavaju. Mm-hmm. Meni se čini da sa čitanjem knjiga, mislim da je to bio Karlovac, u trenutku nekoliko dana nakon poplave. Dakle, doći poplavljeno područje u situaciji kad ljudi ne znaju di će, šta će, sve što su godinama stvarali, doslovno preko noći je odnijela voda. Pa kad im neko dođe, a pritom je to uz pompu, pritom je to uz dizanje zastave, uz one naše lijepe dečke i njihove uniforme, protokolarno i paradno, pa nakon toga čitati slikovnica, a ljudima je doslovno voda do tud. Meni je to politika bez sadržaja. Politika koja je glavni cilj promocija samog sebe. Ali to je moje viđenje stvari. Je li to potrebno ili ne, a to je bilo vaše pitanje, neka o tome sude građani, ili je trebalo davnih dana, recimo, poslušati ono što priča taj isti Lozančić koji je iz tajne službe prešao u državnu upravu za zaštitu i spašavanje, koja vjerujem da je jako puno toga imao za reći što se može napraviti u sustavu pa da poplave ne poplavljuju tako kako poplavljuju. Je li predsjednica države mogla na neki način, ako ništa drugo, javno progovarati o problemima koje mi imamo, pa da nam se takav slučaj više ne dogodi. Evo, to je sad stvar nekakve osobne vizije, kako ti sam sebe doživljavaš, ako je tebi glavna funkcija da putuješ i bildaš kolekciju selfija, onda u redu. Ali to je stvar i građana, između ostalog. Koga bi izdvojili trenutno sa političke scene, tko vam je blizu, sa nekim svjetonazorima, ajmo ne iskoristiti tu riječ. Pa, u stvari da, sa nekakvim putem u kojem želite ići, s nekim smjerom. Ovog trena mi je to jako, jako teško reći. Jer znam da se sada ne želite smiješati. Ne, nije problem u tome. I mislim da pa i ovo što sam uopće rekla da ću se baviti politikom, a prije nešto sam to rekla najužim članovima svoje obitelji, bilo je zato što sam nastojala uvijek s medijima biti otvorena i transparentna. I kad ti neko postavi izričito pitanje da ili ne, onda ne možeš sad dati neko drugačije obrazloženje. Svaki put kad kažem nešto što možda ima puno veći odjek nego što sam ja to željela, koliko stječem simpatizera, toliko stječem i broj onih koji u tome vide ili prijetnju, ili zamjerku, ili nešto što požele zgaziti kao skakavca. Pa da ne bi samim time što nekog prozovem imenom i prezimenom, a taj neko ima neke možda svoje druge planove i nije još imao prilike neke stvari iskomunicirati sa mnom, ja bi za sada zadržala tko su ti ljudi na koje ja na neki način izravno ili neizravno vidim kao svoje saveznike. No, prije nego što uopće ja toj osobi nešto kažem i deklariram, gle, mislim da se u nekim pitanjima možemo naći na istoj valnoj duljini, puno je važnije da kažem i da javno objasnim, a što je to okosnica ili nekakva platforma, ne samo vrijednostna, nego sadržajna, prvenstveno sadržajna. Mene općenito u politici se smeta to što ćemo mi prije reći jesmo li ljevičar, liberal ili demokršćanin, a ja neke elemente mogu u sebi pronaći od svega toga, samo ne onaj konzervativni, rigidni, nego što ćemo se baviti sadržajem. Mene zanima uređenje pravnog sustava, mene zanima kako to da nam Ustav ne čuči kao neko mrtvo slovo na papiru, kako jačati izvrsnost na funkcijama, kako jačati neovisnost institucija, kako ih potaknuti da međusobno bolje surađuju, kako urediti pitanje lobiranja, zaštitu zviždača, kako onemogućiti zakonima koji se odnose na javnu nabavu da se zapravo unatoč tome, eto, baš nekako King ICT nađe na... Da. Kako ta pitanja rješavati? A onda također naći druge ljude koji će pričati o mirovinskoj reformi, o zdravstvu, o sustavu socijalnih davanja, o školstvu i znanosti.
I kad sve to skupa mi lijepo stavimo na stol i tu počnemo rješavati probleme, onda će se samim tim, sve je ovo demografija. Vi kad imate, kad je ljudima dobro, rekla sam, ubi bene, ibi patrija, ne možete vi nekom naložiti niti da se tu vraćaju, niti da se tu zadržavaju, ne možete im zatvoriti granice, ne možete im onemogućiti slobode. Mi smo ulazili u Europsku uniju tako da možemo koristiti te slobode. Da. Nego morate riješiti ovo, pa će onda ljudi poželjeti ostati. Pa će onda, kad osjete da imaju minimum zagarantirane socijalne sigurnosti, onda će se lakše odlučiti i na povećanje broja članova vlastite obitelji. Dakle, to je demografija. To je demografija. Kad nađem sugovornike na tu temu, onda ću prije svega izjasniti se i deklarirati što je moj sadržaj, a tek potom tko su mi saveznici. Dobro, nekakav vremenski period, kada to možemo očekivati? To možemo očekivati od sada pa nadalje, u određenoj mjeri i sa određenim povodom i svrhom, da ne iskakati iz paštete, ali ja već sada radim na tome. Ja već sada detektiram gdje su moje teme i gdje sam ja. I sigurno, kao što sam ja primijetila na radaru neke s kojima na ovaj ili na onaj način ili komuniciram ili prema njima gledam, tako su i drugi mene. Doći će trenutak. Ima vremena. Mislim, do sljedećih parlamentarnih izbora ima se vremena 10 puta i narast i propast. Da. Ali srž je u tome da se radi na sadržaju, pa onda je riziko nekakve propasti puno, puno manje. Dobro. Sad imate i tu fazu gdje možete gledati rane od pada nekog malog djeteta i onda doći sa bepantenom, staviti flaster i probati spasiti to uplakano dijete. Ja mislim da je stvar, da mi imamo situaciju da nam je tu dijete. Ja na svoju djecu kad padnu, nastojim im ne pokazati da sam uopće primijetila da su pali, jer to je ništa. Ali mi imamo situaciju gdje nam je pacijent klinički mrtav i sad trebamo ove elektrošokove zdrma da uopće vidimo imali nade za spas. Moja percepcija da je stanje u državi upravo takvo. Nije dijete s ogrebotinom, nego pacijent kojem je slika flatline. Da. Dobro, onda oživljavanje uskoro, nadam se. Možda se probudimo, možda pa oživimo. Pa ima, ono što smo i pričali, za 11.000 glasova mogli smo imati gradonačelnicu u Zagrebu. Nakon 18 godina, koliko je bilo? Pa sad ste me zatekli sa brojem, ali sa nešto malo drugačijim, ali ne puno većim brojem od toga, mogli smo imati drugačijeg predsjednika. Pritom, o tom potom nismo li baš imali dovoljan broj pravih kandidata. Da. Uvijek nekako kada dođe do kandidata, tu se to ne ispliva. Teško se probiješ protiv tog nekakvog grandioznog. Uvijek da, zato što predsjedničkim mala riba protiv ogromne. Pa i nije, zapravo nije. Na predsjedničkim nije, ali nažalost nije. I to je, mi smo genijalni u tome da osmislimo sistemsku grešku i da uopće ne razmišljamo kako tu grešku razbucati. Pa apsurdno je da Ustav kaže predsjednik kad je izabran mora podnijeti ostavku na funkciju u svojoj političkoj stranci. Ići u predsjedničke izbore bez platforme političke stranke, iskustvo pokazuje da svi takvi kandidati, iako je među njima zapravo bilo najkvalitetnijih, nisu imali nikakve šanse. Iznimka Mesić, ajde, o tom potom dala bi se tu nešto reći. U pravilu ne. I što se onda događa? Imati situaciju da pred kraj mandata, kad je sad držnedaj, aktualni predsjednik radi to što radi, ne bi li si osigurao poziciju ponovne podrške te iste političke stranke bez koje ne može osvojiti drugi mandat, ali ni pod razno. A istovremeno se očekuje da na funkciji bude onaj arbitar i ona poveznica, onaj most, ona sprega i spona između desnog i lijeva. Mislim, nemoguća misija. Da. Nemoguća misija. I tu se uistinu mora nametnuti nekakav kandidat koji bi imao prihvatljivost sam po sebi, neovisno o stranačkoj infrastrukturi, da bi kao takav mogao uistinu kad danas sutra stupi na tu funkciju biti ono što se od te dužnosti očekuje.
Do sada to gotovo nikom nije uspjelo. Da. Znači, potpuno negirate da ćete se kandidirati za predsjedničke izbore? Pa negiram. Pri tome, priznajem da mi je jako puno... Zapravo i to pokazuje o tome kako naši ljudi vide tu funkciju i dužnost. Ja ne želim reći da ona nije bitna. I tekako je bitna. Evo, na potezu što je Kolinda napravila sa Lozančićem, pokazuje kako je jako, jako bitno i važno tko je na toj dužnosti i što tamo radi. S tim ovlastima, kakve su takve kakve jesu, ali... Mene to u suštini ne zanima. Mene stvarno zanima raditi u tom pravosuđu nešto. Promijeniti nešto. Da. Promijeniti da. Nešto. To sam ja. Ja sam u tome svoja i vjerodostojna. Bila ja na nekoj javnoj dužnosti ili ne. Ja se poistovjećujem sa predmetima na kojima radim. Ja u tim svojim slučajevima dijelim sudbinu svojih stranaka. Nekad mislim da sam dobar odvjetnik i sretna sam sama s ovom. Nekad zapravo više plaćam ja nad svojim porezima nego one koje svoju uslugu na kraju dana i platio. To sam ja. Tu me treba iskoristiti. Ne želim reći da bi možda bila loša u toj funkciji, da možda ne bi bilo neke koristi od toga da uopće promijenim percepciju što se kroz tu funkciju može i kako to treba izgledati. Možda pomilovati neke nogometne... Ma dobro. Heroje. Meni je mjesto u Rovovskoj bitci i mislim da sam tu korisnija. Dobro. Hoćemo sada prekinuti ovaj live i idemo na pitanja. Stavit ćemo. Jel možemo prekinuti? Zato što ću puknuti. Samo sekundu. Prekidamo sada emisiju na 2 minute i nastavljamo sa Q&A-om. Hvala, Siniša.